Dobro večer u još jednom podcastu u pubu, ovdje u Velikom Tolku na Opatovini. Večeras imam čast pozvati Darka Pavičića, novinara Večernjeg lista. Dobrodošao u emisiju. Hvala ti lijepo na pozivu i evo, drago mi je da se možemo naći u pubu. Nisam još baš gostovao u ovakvom ambijentu i drago mi je da mogu biti, vidim da je jako onako relaksirajuće i da ćemo lijepo razgovarati. Pa da, i jedna stvar koja je jako dobra je što si napisao ovu knjigu o Međugorju, što je, vidim, doživjela je drugo izdanje i vjerojatno... Da, to je drugo nepromijenjeno izdanje. Sad, dakle, nisam ništa mijenjao, naprosto je ova hrvatska verzija doživjela ponovni otisak u ovome obliku, išla je u prvom obliku u jednom drugom grafičkom dizajnu uz Večernji list također. Međutim, kako je knjiga prevedena na 5 jezika, tih 5 jezika su bili u tom novom izdanju, novom dizajnu i sada ova na hrvatskom nastane nakon nekom drugom, bilo je to čak malo siromašnije, sam i tu hrvatsku, dakle išla je kao u nekom drugom izdanju. Dakle, imamo sada hrvatsku knjigu i još 5 jezika i evo dovršava se 6. Dakle, mogu reći da sam doista zadovoljan kako je knjiga nekako ide svojim životom. Inače, knjige žive svoj život. Svaka čast na tih 5 jezika i svakako je prikladno sada pričati o ovome, jer nam dolazi ova obljetnica 41. ukazanja Međugorja. Da, evo, sad smo još, dakle, prošle godine smo obilježili 40. nekakvu. Od toga se očekivalo značajno mnogo, 40 ipak je i simboličan broj, u Bibliji se često puta spominje, mnogi su očekivali desit će se neko čudo, silno, veliko i tako dalje. Možda je bilo puno manjih čuda koje nismo vidjeli, međutim evo nas pred vratima 41. obljetnice, dakle u Međugorju već 41 godinu bez prestanka traju ukazanja, dakle Međugorje je jedino mjesto na svijetu, možemo reći, u kojem svaki dan se ukazuje Blažena djevica Marija, i to na jedan vrlo zanimljiv način. Imamo 6 vidjelaca. Tih 6 vidjelaca, od njih 3 svaki dan imaju ukazanja i dan danas. Dakle, naime, kad im Gospa objavi 10 tajni, 10. tajnu, s 10. tajnom prestaju ta svakodnevna ukazanja, onda imaju ili jednom godišnje. Mirjana je vidjelica imala, na primjer, jednom mjesečno svakog drugoga. Međutim, Vicka, Ivan i Marija imaju samo 9 tajni i oni imaju ukazanja svaki dan, otprilike čak evo ovo neko naše vrijeme koje smo se mi sada našli, to bude obično oko 18. Pa to je oko večernja časoslova, 18. To je tako, dakle, baš tako molitva, dakle to bude ukazanje. Ja sam prisustvovao bio na mnogima, na primjer sad kad bi došli nas dvojica tamo na neko od tih ukazanja, kod Ivana ili kod Marije, na primjer, moli se krunica prije toga i u jednom trenutku vidio prekida komunikaciju, vidiš da razgovara s nekim, da ne razumije, vidiš ga i ja sam bio blizu oko tebi, usta, mimika, sve vidiš, ništa ne razumiješ. Pa ima i na YouTube-u čak. Ima i na YouTube-u, ko želi može pogledati i vidjeti, međutim, doista mi kao obični, dakle, ljudi ništa ne možeš niti osjetiti, niti doživjeti posebno, događaju se ponekad i neka ozdravljenja i tako dalje. To ukazanje obično traje negdje 7, 8, 10 minuta po nekoj prilici tako mojoj. Taj video kasnije prenosi poruku, obično Gospa sve blagoslovi i ljudi koji su tamo dožive nešto posebno. Evo, to je nešto što se događa sada još uvijek u Međugorju svih tih 40 godina. Pa da, jel bi nam mogao možda malo elaborirati o tome koja je tvoja priča s Međugorjem? Zašto ti tamo voliš ići i jel to možda isto dio motivacije za knjige? Jer kad sam čitao knjigu, ovaj izuzetno detaljan prikaz ovih, pogotovo prvih 7 dana ukazanja, ali ne samo prvih 7 dana ukazanja, nego i jedne šire i političke situacije, jednog idejnog konteksta i tako dalje. Da, to je sve vrlo zanimljivo promatrati. Ja sam prvi put došao kao novinar Vjesnika 1990. godine u Međugorje, dakle raditi jednu reportažu koja je tada izašla u novinama i tad sam se upoznao s Međugorjem i kasnije dolazio na različite načine, međutim u zadnjih 7-8 godina dolazim intenzivnije i sve skupa, a sam motiv za knjigu je bio taj, dakle kada je... Ti ćeš se sjetiti onoga leta Pape avione iz Fatime 2017. godine kad je govorio Gospi poštarici. To je tada jako ružno odjeknulo, međutim mediji su bili nekorektni, ja sam čovjek medija i moram priznati da mediji to nisu dobro prenijeli. Papa je vraćajući se iz Fatime u avionu spomenuo Međugorje i govorio je zapravo o tome da je spasio nalaz komisije o Međugorju, komisije koju osnovao Papa Benedikt XVI, vodio je kardinal Camillo Ruini od 2010. do 2014. godine, da ga je spasio od Kongregacije za nauku vjere. Kaže Papa, doslovce nisam tako vrijedan nalaz htio dati na dražbu. Kaže Papa, ispričavam se zbog ove riječi, ali moram to reći. Dakle, nalaz komisije je vrlo, vrlo dobar. I to je tada nekako prošlo mimo javnosti, međutim, nakon nekoliko dana na blogu Vatican Insider
vatikanista Andreje Tornielija, izlazi neslužbeni nalaz te komisije i on objavljuje dakle, da je tih prvih 7 dana, odnosno 10, radi se o razdoblju od 10 dana, 24. lipnja do 3. srpnja 1981. godine. Oni su ih nazvali 7 dana, vjerojatno zbog neke simbolike, također brojke 7 i u samom Svetom pismu i općenito, da je tih prvih 7 dana autentično, a ostalo će se dalje istraživati jer ukazanja još uvijek traju. Dakle, ne može se reći sad ljudi kažu kako je samo prvih 7 dana autentično, a ovo drugo ne valja. Ne, nije to. I mene kao novinara koji sam bi često odlazio tamo i bio na licu mjesta je zaintrigiralo naravno onaj novinarski živac i krenuo sam istraživati što se dogodilo u tih prvih 7 dana. Razgovarao sa svima do kojih sam uspio doći, a to su u prvom redu bili vidioci, njihove obitelji, njihovi prijatelji, dakle roditelji, braća, susjedi s kojima su u to vrijeme oni živjeli, koji se sjećaju svega toga. I otkrio sam fenomenalne stvari, dakle, na primjer, evo sad ću reći nešto, ono što je mene iznenadilo. Na primjer, prva informacija koja se pojavila u ukazanju je bila kada je ujutro 20, dakle prvo ukazanje je bilo 24. lipnja, drugo je bilo 25. ta se slavi kao obljetnica 25 ili 6 vidjelaca od toga dana. Dakle, tog 25. lipnja ujutro jedan gospodin, jedan čovjek koji je radio... Prvog dana nisu ništa pričali. Prvog dana nisu tako, prvog dana su samo vidjeli, prepali se i pobjegli su. Naravno, mi bi to napravili, ja bi to sad sa 55 godina napravili. Mislim, šta bi, vidiš gospu i zbrišeš, biješ kući. Ne? Kažu, nisu spavali tu cijelu noć. I recimo, Ivan Dragičević vidio s tom je zgodno, on kaže, toliko se bio prepao da je zatvorio se u kuću, nikom nije ništa rekao, ne? Spustio čak rolete na prozoru. A neće da misli da je lud i to isto, i sjedio na krevetu cijelu noć i mislio šta ću ako mi dođe u sobu. Dakle, mislim, to je ljudska reakcija, to je tipična ljudska reakcija. Do toga drugog dana, dakle, jedan čovjek odlazi na posao, susjed tamo njihov, Marinko Ivanković, on je sad pokojni, umro je prošle godine, dakle, on ih vozi na posao, imao je nekakav minibus, recimo sad ko neki kombi, ne, i oni išao u Mostar na posao i vozio ljude koji su išli, a između ostaloga su s njim išle Vicka, vidjelice Vicka i Marija. Pazi, oni su išle na popravni ispit. Dakle, dakle, Gospa se ne ukazuje odlikašima, kako bi rekao. Dakle, Gospa se ukazala 2 curama koje su išle na popravni. Da. I sad zamislim, većina nas ima djecu, ne, i sad ocjene škola. Zamislim, dođe, kaže, imam popravni. Kakav popravni? Pa to je smak svijeta, ne? Da. I tako nekome se ukazuje. Dakle, to je bila prva informacija tada njemu. A njegova reakcija je vrlo zanimljiva. Sam s njim dosta dugo razgovarao, taj čovjek, dakle, on je bio stariji od njih, on je možda imao nekih 50 godina tada. On kaže, zar se vi s Božjim imenom izigravate? Da li vi se izrugujete s Božjim imenom? Šta vi radite? To je neshvatljivo, ne. Ne, i onda mu one opisuju što se to dogodilo dan prije, da su je vidjeli, da su došla i druga djeca, vidjeli su i oni. Gospa je u naručju držala dijete, Isusa pootkrivala ga, dakle, zvala ih je da dođu, međutim, oni su se prestravili i pobjegli. Tek drugoga dana uspostavljaju kontakt, to je zanimljivo. Kažu da taj drugi dan su proveli onako lagano, nije se previše o tome niti pričalo ništa, međutim u popodnevnim satima, dakle u ovo neko naše vrijeme kad smo se evo i mi našli ovdje u pubu. A uvijek je skoro isto vrijeme. Tak, uvijek je u isto vrijeme, dakle isto kaže silnu želju da odu ponovno na to mjesto, kaže i vuklo ih iz dubine duše i potrčali su. A misliš možda da to ima veze, znaš da je u rimskoj crkvi, barem u svakoj večernjoj časoslova se uvijek kao pod evanđeoski hvalospjev se moli Veliča od Djevice Marije, ujutro je Zaharijin hvalospjev. Jest, točno. I onda, budući da je navečer ovaj koji je biti marijanski hvalospjev, možda to ima veze, večernja časoslova od Djevice Marije. Evo, sad isto će se stvar ponoviti, dakle Veliča će se moliti i nakon mise u Međugorju i za obljetnicu i za mladife se moli i tako dalje. Moguće dakle da je to vrijeme. Nisam nikad razmišljao o tome, to je vrlo zanimljivo, možda čak i pitati njih na licu mjesta, njihove fratre, teologe, dakle koji su dolje, koji se bave i tim teološkim stvarima. Također ono što je zanimljivo, djeca nisu znala za ukazanja, djeca nikad nisu čula za Lourdes, Fatimu, oni pojma nemaju da se Gospa ili Isus mogu ukazati. Da, oni su iz nekakvog sela, iz Hercegovine, dosta zabit, beru duhan. Crijevo, kažu da tamo put nigdje, odande nikamo nije vodio. Nema, tamo odande kad bi slijepo crijevo nemaš kamo, dakle, nemaš kamo doći, cesta dalje više nije, nigdje više nije vodila. I tako su ta ukazanja krenula iz dana u dan, naravno oni pitaju, oni ne znaju što bi pričali s Gospom. Dakle, oni su njoj nešto malo molili, malo pjevali, vrlo zanimljivo. Taj prvi službeni dan, 25. oni mole Oče naš, Zdravo Marijo, slava Otcu, Gospa moli s njima, ali preskoči Zdravo Marijo. Dakle, ne moli sama sebi.
Oni su je pjevali neke pjesme. Bilo bi čudno da govori sama sebi. Pa da, mislim, dakle... Uzme ogledalo. Onda su oni bili sumnjičavi, ne, pa nisu znali, rekli su sad kući, povjerovali su prvo njihovi, dakle u kući, i nisu znali što moliti uopće, što rade, recimo Vickina baba rekla, pa molite ono što molimo kući, 7 očenaša, 7 Zdravo Marija, 7 Slava Ocu, to se moli dan danas u Međugorju. Reakcija gotovo svih je bila negativna, da niste vidjeli NLO, tako da je, niste vidjeli Marsovci, tako, čuvala ovce gore u brdu. Bilo je, i to sam prvi put saznao baš iz tvoje knjige, da su u biti... jednu od njih su ovo koji iz Sarajeva. Mirjanu koja je živjela u Sarajevu. Mirjanu su okrivljavali da je vjerojatno nekakve droge donijela iz Sarajeva. Da je donijela, tako da su djecu, i zanimljivo, vodili su ih na psihijatrijski pregled, upravo zbog toga, to je mislim bilo 5. dana, dakle dovode ih u Mostar, dolaze, dakle nisu to sad neke uobičajeno fine okolnosti, ne, dolazi dakle kola hitne pomoći, s njima ona milicija komunistička prijašnja, trpaju, kaže, kod drva ih ubacuju unutra, voze ih u Mostar. Kad su ih dovezli u bolnicu, kaže, tu ćete pričekati u ovoj sobi. Zaključavaju ih u sobu, oni se nalaze u mrtvačnici. Kad su vidjeli u mraku da su u mrtvačnici, vrište, urlaju, traže da pobjegnu odande. Dakle, htjeli su ih prestrašiti, nakon toga ih vode na psihijatrijski pregled. I pazi sad što se događa tamo, dakle, opet ih ne vode u ambulantu, nego ih drže na zatvorenom psihijatrijskom odjelu s onim najtežim bolesnicima koji, ne znam, marširaju oko njih, tamo nešto ih natežu, čupaju. Jedna ih žena izvodi vani, odvodi doktorici, psihijatrici koja je muslimanka, dakle. I ona ih pregledava i kaže... A svako ko je bio u takvoj bolnici zna da je to grozno za klince. Takvo iskustvo. Dakle, pazi, djeca imaju 15-16 godina, uglavnom, dakle, od njih 5, a mali Jakov ima svega 10 godina. Zamisli sebe sa 10 godina da te neko zatvorio u mrtvačnicu, ili 15 godina svejedno, ili da te odveo na zatvoreni psihijatrijski odjel. Pa doživi šok. To su bili jako nasilni prema njima. Baš je bilo kao da ga je neki udbaš nazvao malim govnom, ili čak takve neke stvari. Meni je zanimljivo isto kad sam čitao baš koliko su oni bili ti komunisti tada i udbaši ovakvi onakvi. Oni su gotovo kao oni nekakvi zlikovci iz stripova, znaš, ili kad gledaš to od Grubača iz Popaja, kakve su stvari pisali i isto koji je bio kontekst. Ovdje sam si recimo označio jednu stvar šta je netko pisao. Kaže, to su sve kleronacionalisti u stanju činiti, pokazuju najnoviji primjer iz Čitluka gdje su kao u prvim poslijeratnim godinama kada su se ostaci poraženog klasnog neprijatelja svim sredstvima borili protiv mlade narodne vlasti, ponovno izmislili svoju gospu kojom zastrašuju ljude, pokušavaju ih žedne preko vode prevesti, to jest izmanipulirati, politički upregnuti u kola onih što rade protiv narodnih interesa naših naroda i narodnosti. Znači, to je doslovno komunistički robot koji samo melje svoju... Ali šta su tada su, pogotovo beogradska štampa, beogradski tisak je pisao, ukazala se ustaška gospa. Dakle, to su bili naslovi do novina, ustaška gospa. I to je bio jako tada veliki problem. Dakle, uopće se, kako se nositi sa svim tim. Dakle, angažirala se UDBA, komunistička lokalna vlast, dakle savezna vlast, dakle svi su se oni stekli na to jedno mjesto i u biti su htjeli to zatrti, na neki način zaustaviti, dakle ljudi su počeli hrliti. Dakle, zanimljivost ovo, dakle, to je vrlo, vrlo zanimljivo, dakle, dan prije ukazanja samog 23. lipnja je bila jako velika oluja, evo to je ovo vrijeme naše sada, dakle isto kreneš u grad, onda opali komunikacije. I onda udario grom u tu zgradu gdje je bila pošta i nekakav dućančić i spalila je, osim te zgrade, dakle sve razlupala, taj grom je razbio unutra, spržila je 7 telegrafskih, telefonskih stupova, je pretvorila u prah. Ja kad sam radio na knjizi i došao do toga mjesta, razgovarao sam sa Frajozom Zovkom, a on je pak posebna priča u toj cijeloj stvari, i on meni kaže, znaš li ti zašto se to tako baš dogodilo, zašto su ti stupovi sprženi u prah nisu ostali da to nije ono iz psalma, tvoje će strijele poletjeti žice pospajati, ne? Dakle, kaže, zato da se ne bi tehničkim putem, tehnologijom prenijela vijest, sad ja nazovem tebe, ukazala se gospa tamo, dođi brzo, ne, ja sam morao doći tebi u tvoje selo iz svoga sela i reći, gle, ukazala se gospa, ti si mene morao vidjeti, dakle, morao sam ti biti svjedok, posvjedočiti da bi ti došao. U tih nekoliko dana, sad zamisli koja je to progresija, koliko je to ljudi bilo kad je već 4. 5. dana na brdu bilo 10-15 tisuća ljudi. Da. To je doista fascinantno. Dakle, čitav niz splet tih okolnosti. A što se događa? Frajozo Zovko tada, koji je bio župnik, on nije u Međugorju, nego je bio u Zagrebu, kasnije mu nešto let, bila je ta oluja, pa je zakasnio, pa su ga trebali prebaciti iz Imotskog u Posušje, pa ovaj frata što ga je čekao, nije mu se više dalo čekati, pa je uglavnom on kasni 3 dana. Dakle,
dolazi u Međugorje i kažu mu, čovječe, gdje si ti, Gospa se ukazala, tebe nema. Pa da, taman se Gospa ukazala kad u župi nije bilo župnika. Da. A on, dakle, misli, kakva Gospa, jer su ga premjestili u Međugorje po nekakvoj kazni, zapravo komunistima je smetao, pa su uspjeli utjecati na njegove poglavare da ga prebace u tako jednu potpuno marginaliziranu župu. Ja mislim, to su mu komunisti smjestili, ne? A komunisti, znajući za Frajozin antisocijalistički, dakle, onaj stav, dakle, oni su mislili, to je sigurno Frajozo izmislio Gospu, dakle, da im naudi. Da. I tu se javljaju koji su to silnice. A oni misle da njega žele komunisti sabotirati sa... Tako, žele ga navući na nekakav tanak led, potplatili su neku djecu ili nešto napravili, sad kad on nasjede na to, nakon toga će ga likvidirati. Pa da, zato što sam čak vidio u knjizi da je bilo i slučajeva gdje su komunisti navodno htjeli preveslati seljane, općenito ljude tamo, da su puštali nekakva svjetla po noći kako bi ih zavarali. U Roškom polju, dakle Roško polje je kad se ide prema Tomislavgradu, oni su namjerno stavili jedno svjetlo, pa su rekli, evo Gospa se, pa dolazili, onda su, kako su ljude navukli na to, onda su im kasnije to prikazali da su praznovjerni, da su i tako dalje, u biti su ih, i to je Frajozi palo odmah na pamet, to je sigurno ponovno tako neka situacija, on djecu ne poznaje, pazi, on ne zna, on je na župi 8 mjeseci, ne može znati sve ljude. Da. Dakle, on nema pojma ko su djeca, pita prvo časne, kakva su djeca, kaže, mi držimo vjeronauk, znamo i dobri su ovo, i tako dalje. I ono što je najvažnije od svega, on ne vjeruje, dakle, Frajozo ne vjeruje tih prvih dana se Gospa ukazuje šta radi, da bi djecu uhvati u laži, evo sad kod nas dvojica sjedimo, on 1 na 1, svakoga snima, ispituje ga ko policajac, vozi ga lijevo, desno, hop, zaskače ga pitanjima. Ali meni se to čini jako opravdanim u njegu, gledajući mislim, sada, da. Jel bi ti, mislim, dakle, svako bi, ko je odgovoran... je on je odgovoran, da, ne može... Na toj poziciji i ja sam dobio te vrpce, te audio vrpce na uvid, i sve sam ih, dakle, prepisao u knjigu. Da, dakle, prepisao i to su čak ovakvi dijalozi, što mi je fascinantno, jer je sve ostalo i u onom njihovom autentičnom dijalektu. Da, trudio sam se zadržati dijalekt, jer taj dijalekt ima tu samo zapravo... neka napomena, čisto zbog razumijevanja, ali sve u svemu ne znam je to kako je bilo original. prevoditeljima prevoditi, evo da budem iskren, ali ja sam želio zadržati duh. Dakle, nije važno samo prenijeti informaciju, činjenicu i to što sam prikupio, nego zadržati duh toga. Dakle, on se vidi kroz jezik, način njihovog izgovora, vidi se kroz napetost trenutka vremena. Ti kad to čitaš, kužiš da to nije bilo obično vrijeme. Dakle, to nije bilo vrijeme ko što ćemo mi sad ovdje rastati se, popimo pivo, idemo svaki svoj... Dakle, to je bila silna napetost. Dakle, dinamika toga vremena, znači, ako je nebo doista probilo se na zemlju, to nije običan događaj. Dakle, on je mora napraviti silne turbulencije, dakle, u tome svemu. I tu sam se trudio nekako uhvatiti taj ritam i mislim da se on vidi u knjizi. A kakav je bio taj prikaz djevice Marije koje su djeca vidjela i može li se to usporediti sa drugim marijanskim prikazanjima što se tiče samog izgleda? Pa da, u biti oni nisu mogli opisati njezinu ljepotu. Dakle, oni i danas kad govore, kad imaju kazanja, dakle, najbolniji trenutak je toga rastanka, oni su praktički u raju. Dakle, oni kad izlaze iz toga stanja, viđenja, oni su kao u nekoj ekstazi. Tako je, da. I evo da sad napravit ćemo malu digresiju. Dakle, u knjizi ima tekst patera Mije Nikića Kako vide vidioci. Dakle, on je napisao još davno prije taj tekst, kako oni vide, kako doživljavaju i kako nama prenose, dakle, svoje viđenje. Pater Mio Nikić je psiholog. Tako psiholog i teolog, dakle, ali pater Mio Nikić je bio član ove komisije Benediktove. To je jako važno za knjigu, dakle, on je za moju autentičnost je to vrlo bitno. Dakle, u tome on piše kako vidioci taj tekst bi trebao svatko pročitati koga imalo to zanima da vidi što se događa, jer oni zapravo na različite načine to proživljavaju od svačije osobnosti, ovisi kako će se to dogoditi. Sad, dakle, ukazanja koje su se dogodila njima, oni nisu znali da se, dakle, Gospa može ukazati. Oni ne mogu nju ni sa čim usporediti. Dakle, oni i pitaju je ko si, dakle, ona se njima predstavlja kao blažena djevica Marija, pitaju zašto si tu, dakle, ona kaže tu je našla čvrstu vjeru i tako dalje. Čak sumnjaju da je, jel se i Sotona može, dakle, imamo primjer na svete blažene Ozane Kotorske. Njoj se Sotona ukazao u obliku blažene djevice Marije. Dakle, i Sotona se može ukazati. Ja mislim i, ako se ne varam, bio i Sveti Ignacije, kada isto imao nekakve prikaze koje isto smatrao sotonskima. Dakle, nije neobično da se Sotona ukaže u liku Isusa, sveca, blažene djevice Marije. Šta su napravili? Dakle, sad pazi ko je to meni je to odlično. To oni pričaju kući, dakle, oni ne znaju, bez obzira što se ona njima legitimira i kaže tko je, opet taj stari baba Vickina kaže, uzmite vi kršćene vode, dakle blagoslovljene vode,
i polite vi tu spodobu. Pa kaže, ako je đavla, onda će pobjeći. Doista, a baba je najbolji lik. Nije, baba je najjači lik. Dakle, oni nose dakle, tu vodu gore sa sobom u nekoj čaši tegli velikoj. Kad je počelo ukazanje, Vicka to drži negdje na pola ukazanja, on to baci bez jedne riječi, baci na nju i kaže, ako si od Boga ostani s nami, ako si od Sotone, brte iđi, dakle, brate, odlazi, idi odavde. Da. I kažu, Gospa se samo smije, njoj se to samo cijedi niz majicu i dakle, ostaje s njima. Dakle, imali su i oni dilema je li ili nije i tako dalje. Ne? Evo, to su ti prvi dani, dakle, koji mi se čine nekako važni, fundamentalni za cijelu tu priču koje... A koliko je trebalo da im ljudi povjeruju? Jer ja vidim po ovome što piše da je to od samoga početka, svakim danom sve više i više ljudi odmah iz drugih dijelova Hercegovine, pa onda iz dijelova Hrvatske. Dalmacija dolazi cijela, dakle ljudi silno dolaze, međutim šta se događa? Ljudi vjeruju, dakle naši ljudi imaju senzus fide, dakle oni prepoznaju, duša prepoznaje, ona osjeti Božju prisutnost. Međutim što je? Ljudi bi htjeli vidjeti, ljudi su ljudi. I sad oni djecu tjeraju, dajte da i mi vidimo. I sad djeca su u nevolji, oni govore Gospi i ovi bi htjeli vidjeti, daj se pokaži svima. Ili daj nam bar neki znak da nam povjeruju. Su ljudi postali nervozni, nestrpljivi. Ne? Međutim, dolaze ipak neki znakovi. Na primjer, roditelji donose dijete bolesno koje je bilo napola paralizirano i mole djecu da pitaju Gospu da ga ozdravi. I Gospa tada, to je također evanđeoski, dakle Gospa kaže neka oni vjeruju i dijete će ozdraviti, po njihovoj vjeri će ono ozdraviti, ne? Vjera će te tvoja spasiti. Dakle, to je i dijete doista ozdravlja. Dakle, ljudi su mogli vidjeti primjer, ima nas goran primjer, da ti moram ispričati da ne zaboravim odmah, kad je, taj mi je toliko slikovit i simpatičan, nije u tih prvih 7 dana, da se razumijemo, ja sam ga isto stavio u knjigu zbog autentičnosti, jedan dedo Vasilj, dakle, to je bio stari jedan čovjek, djed u kući, koji je bio slijep. Svi su išli nabrdo, međutim, on nije mogao ili bio slijep. I onda je rekao, ajde donesite mi barem s tog mjesta tamo malo te zemlje, malo tog smilja, naberite nečega tamo, nekakvog drače te što ima tamo, da ima to. Onda je spavao, kaže, s tim pod jastukom i ujutro je to stavio u lavor vode i umio se s tom vodom. I kako mu je žena donijela taj lavor, dakle supruga, on se kad se umio s tom vodom, on kaže ja vidim. I ona ga u čudu pita, što vidiš? On kaže, vidim da nemaš čarape na nogama. Dakle, pa je malo taj evanđelski moment opet, jel podsjeća na ono kad je Isus stavio blato čovjeku na oči i onda je rekao isperi se. Da li, pazi šta on vidi, dakle on njoj ne objašnjava sada, ne znam kojim, dakle vratio mi se vid ili ne znam, jedan dioptriju, ne znam što, on kaže nemaš čarape na nogama, dakle vidi, doista vidi, ona je bila bez čarapa, dakle ima tih simpatičnih detalja, knjiga je baš vrvi tim duhom, dakle koji je tamo, ili nastojao sam, dakle te njihove priče sve prebaciti što je, dakle ljudi dolaze sa svih strana. Da. Vodovoda nema, žedni su, vruće, koji sada. Mi pijemo pivo, super, nema ni piva tamo, nema ničega, ne. Popiše i svu vodu iz onih čatarnja i cisterni. Onda oni su se dovlačili su vodu kamionima, cisternama tamo, međutim što, komunisti kad su vidjeli šta rade, odmah su to zaustavili, inače su blokirali Međugorje. Zaustavili i sa šta su se sjetili pametni Hercegovci, potpalili bi tobože neki požar, kao da je nekakva vatra, došli bi vatrogasci, ne bi, naravno, to nije bio nikakav požar, nego bi tu vodu istočili u tu čatarnju. Dakle, svemu su se dovijali, dočekivali su ljude koji su dolazili, davali im i vino, i rakiju, i noćiti, dakle, spavali su u njihovim krevetima, kažu ljudi koji su prvi dolazili tamo da nisu to vidjeli nigdje, da domaćin spava na podu, daje njemu svoj krevet, ne? Jedna od jako interesantnih stvari tu je što su odmah komunističke vlasti krenule sa ispitivanjem tog fenomena, što su isto slali su svoje agente, ali isto su djecu vodili na razna ispitivanja da utvrde jesu li ludi, jesu li drogirani, jesu li bolesni. I meni što je tu jako zanimljivo je što je to svakako bila vlast naklonjena tome da kaže da tu nema ništa. Međutim, niko od njihovih doktora nije mogao potvrditi da išta, sve u redu s djecom. Što god da gledaju, sve u redu. Da, čak su ih ukrali de facto iz Međugorja taj 7. dan, možda i zato tih prvih 7 dana važno. Dakle, oni ih na prevaru odvoze na jedan tobožnji izlet. Jedna je njihova susjeda radila kao socijalna radnica, druga je djevojka bila iz izvršnog vijeća iz Sarajeva. Oni su vjerovali to, su idu na izlet samo da ih maknu iz Međugorja i onda su ih vozali po Hercegovini, amo, tamo, Kravice, Čapljina, ne znam što. Dakle, djeca, to su bila, evo recimo mali Jakov se, kad su kretali na izlet, pitao hoće li biti soka u bočicama. Dakle, za njega je sok u bočici tada bio pojam. Dakle, oni nisu vidjeli
kod današnja djeca sve. Dakle, njima, oni su bili željni svega. Međutim, što? Skužili su oni da to vrijeme curi, da popodne ide, da će se vrijeme ukazanja dogoditi, oni neće biti tamo. Tjeraju da krenu, ove nešto otežu, no krenu i polako se voze prema Međugorju. Međutim, kad je došlo vrijeme ukazanja, oni kažu stani, a to je bilo u mjestu koje se zove Cerno, iz njega se vidi Međugorje, dakle vidi se puno podbrdo, vrvi ljudima. Oni iskaču iz auta, kleknu na koljena u tu prašinu i iz smjera Međugorja u to Cerno dolazi oblak, jedan oblačić. Taj oblačić vide i ove dvije djevojke koje su ih odvezle. U tom oblačiću je bila Gospa, oni imaju prvo ukazanje izvan Međugorja. Dakako, oni nisu vidjele Gospu, međutim, kaže da su osjetili jednu prisutnost koja ih je u biti prestravila. Kad su vratile djecu nakon toga u Međugorje, odvezli su ih u župni ured fra Joze Zovko, rekli su to više nikad u životu ne bi napravile, tresli su se ko šibe, dakle, doživjele su i one nešto. Dakle, komunisti su na sve moguće načine pokušavali doskočiti tome i prepasti djecu. To je, na primjer, članove Benediktove komisije najviše fasciniralo, da se djeca niti pod prijetnjom smrti nisu htjela pokolebati i odustati od svojih svjedočanstava. Dakle, komisija utvrđuje nekoliko stvari. Prvo je da djeca nisu bila nagovorena, dakle da ih nitko nije iz okoline nagovorio. Drugo, da nije bilo demonskih ometanja. Treće, da je za njihovu dob da su bili potpuno psihički zdravi, dakle da su djeca bila psihički zdrava, upravo ovo što su im komunisti htjeli podmetnuti. I ovaj detalj, dakle da niti pod prijetnjom smrti nisu bili drogirani i da niti, dakle, s prijetnjom smrti, ubit, ali mi idemo, mi vidimo, dakle, ubite nas, dakle, mi ne želimo odustati od toga, dakle. A to je obično indikator te božanske snage, da se na vrlo malim i kakti na prvi pogled beznačajnim ljudima koji ne bi trebali biti primjer hrabrosti ili snage, vidi određena snaga koja je gotovo izvan ovog svijeta, slično kao sa Svetom Agnezom Rimskom, koja je isto bila mlada cura koja je, Rimljani su je došli mučiti, vući okolo po Rimu i ubiti je i sve ona je rekla. Sami oni priznaju, Ivan Dragičević, dakle vidioc Ivan, priznaje da je bio najsramežljiviji dječak na svijetu. Njega je tata morao voditi ne znam koja utakmica, pa kod nekog prijatelja da gleda, pa doći po njega. Kažu ljudi da bi on zaobilazio cijelu njivu, samo da ne bi morao pozdraviti nego da bi se zacrvenio i tako dalje. Međutim, kasnije postaje svjedokom. Dakle, Ivan danas svjedoči i evangelizira po cijelom svijetu i dakle kako se Bog posluži našim nesavršenostima u biti da pokaže svoju snagu i svoju silu. Pa kad smo već malo više kod tog šireg konteksta, mogli bi isto pričati o tome kad je to zapravo postalo više taj šire crkveni fenomen? Kad se Vatikan počeo zanimati za Međugorje i kako je to krenulo? U biti je sve dakle, ukazanja su obično pod ingerencijom biskupa, odnosno biskupija. Dobro. Dakle, i biskupi priznaju ili ne priznaju autentično. Dakle, rade se biskupske komisije, međutim, tadašnji biskup Žanić je bio iz početka za, kasnije promijenio mišljenje, navodno ga je UDBA natjerala na to da promijeni mišljenje, imali su neki kompromitirajući materijal, on mijenja mišljenje i od tada je mišljenje biskupa i njegovog nasljednika Ratka Perića bilo negativno cijelo vrijeme. Vatikan ih upozoravao, oni su htjeli također zaustaviti Međugorje, upozoravao polako, nemojte nikamo žuriti, ne? I komisija biskupske konferencije Jugoslavije donosi jednu onako, kako bih rekao, bastard jedne izjave koji je nije zabranio, rekao je zapravo ne može se utvrditi još nadnaravnost ukazanja, međutim ne zabranjuje se, dakle dopušta se da ljudi hodočaste ondje da mole i da odlaze tamo i to na neki način otvorilo vrata Međugorju da se ono nije zaustavilo. Imamo druge primjere u svijetu, ne znam, poput Garabandala gdje su ispitivali onu vidjelicu, ne znam, 6 ili 8 sati, dok u jednom trenutku nije rekla možda je, možda nije, oni se uhvatili za to i odmah su ih sasjekli, dakle i to je bio ključni problem. Ovdje nisu zaustavljali, sve nekako teklo po nekom svome hodogramu planu. Vidioci su bili vezani uz Franjevce koji su bili na župi, dakle nisu imali neku posebnu duhovnost. Recimo Fraslavko Barbarić je bio jedan od ljudi koji je pratio Franjevo, je završio u zatvoru. Franjevo Zovko on se nije ni smio više vratiti u Međugorje. Dakle, silan je pritisak bio sa svih strana, međutim Međugorje se širi i internacionalizira, dolaze ljudi sa svih strana polako, dakle iz početka su to bili najviše Talijani, nekako njihova narav je takva i oni su prvi počeli, međutim kasnije drugi nacije, da se imamo sada da mislim da iz 50-ak zemalja da dolazi svijeta, dolazi hodočasnika u Međugorje svake godine u milijunima, dakle. Da. Pa koja je priča što se tiče
ja znam da je jedan light motiv te cijele situacije je da postoji određeni sukob između te jedne biskupa tamo i te jedne, recimo, službene crkve, službene crkve, biskupa i fratara koji vode, Franjevaca koji vode u biti Međugorje. Da, tu su u biti dva sukoba. Tu postoji nekakva tenzija koja tu možda otežava tu cijelu priču. Ona se sad uz ovih zadnjih nekoliko godina jako promijenila. Dakle, možemo govoriti da u prošlosti. Dakle, postojala je jedan veliki teret sigurno toga, je onaj takozvani hercegovački slučaj primopredaje župa između franjevačkih i dijecezanskih svećenika, župa koje Franjevci nisu htjeli prepustiti Petrovcima, kako ih oni zovu. Dakle, to je nešto što otežavalo. Zašto su biti Franjevci povijesno, koliko sam vidio, povijesno su tamo i onda su nakon uspostave i širenja dijecezanskog klera, oni su počeli jednostavno po dekretima dobivati župe, ljudi su se sa Franjevcima srodili, to nije baš čak i ljudi ne vole baš previše ove Petrovce. Pa ne može se tako, ja ne bi, teško reći ne vole, ali kad se vežu, dakle ako su vezani uz Franjevce koje jako vole, svako drugi koji im dođe je, međutim to se zadnjih godina nekako ipak jako relaksiralo, ti odnosi su se relaksirali prije svega dolaskom monsinjora Petra Palića u Mostar za nasljednika monsinjora Ratka Perića, dakle to je jedan potpuno drugi profil čovjeka. Dakle, radi se o tome, ali i Međugorje se relaksiralo jer je Papa nakon ove objave, dakle, o kojoj smo pričali, dakle, na tom Vatikan Insideru i tako dalje, dogodio se paralelni proces, a to je da je Papa poslao svog izaslanika u Međugorje, monsignora Henrika Hozera. Okay. On dolazi dolje, šalje mu izvješće prvo pozitivno i on njega imenuje apostolskim vizitatorom. Taj vizitator ima jako... Što radi vizitator? Sad ovako, vizitator je u biti netko tko dolazi, inspektor, ajmo ga tako nazvati našim jezikom, dakle, tobože bilo gdje ako bi došao sad do bilo koju župu ili biskupiju, dakle, dolazi vidjeti, dakle, da li je sve po svim regulama, međutim, taj vizitator u Međugorju ima i upraviteljske ovlasti. Dakle, on je zadužen tamo za pastoral župljana i hodočasnika. Što se događa? Mijenja se logika, dakle, Papa uočava jednu situaciju, imamo plodove. Plodovi Međugorja su vidljivi, dakle. Idemo mi tim ljudima koji tamo dolaze naprosto ponuditi još bolju i kvalitetniju uslugu, idemo vidjeti što ti, dakle, evanđelski, što ti plodovi, kako se oni još mogu više razbuktati. I doista, Hozer kad dolazi ondje, on vidi, to su plodovi koje nigdje drugdje nije vidio. Na primjer, tolike silne ispovjedi, dakle, moli se krunica, križni put svakoga, dakle, ljudi obavljaju neke pobožnosti koje su u Europi potpuno iščezle. Ono što je najvažnije i krucijalno bilo, u središtu međugorskog fenomena je Euharistija. Dakle, Isus. Dakle, Euharistija, euharistijsko klanjanje, to je u središtu međugorskog fenomena. Svaki dan je u Međugorju misa. Ima jedan zanimljiv detalj koji je povezan sa misom. Misa u Međugorju nikad nije bila prekinuta. Komunisti su je htjeli prekinuti. Uhapsili su Frajozu, tog dana su zatočili fratare u župnoj kući. Časne sestre su također bile, cijeli dan su ih maltretirali, ispitivali. Međutim, što je? Jedan je Franjevac, on je i dan danas živ, možda će ovo gledati, Fra Stanko Dodig Kapucin, on je rodom iz Međugorja, došao kući na godišnji odmor i vidio da se događa nešto ludo u selu, ne išao se raspitivati što je, i onda je shvatio da neće biti mise, pa je prošao kroz vinograde i kaže čak je obukao duvanjsku robu na sebe, ono koje se bere duhan, došuljao se do sakristije, bila je na sreću otključana, je otrčao unutra, presvukao se u misno, dakle, i zazvonila, časne su dobacile ljudima ključ, zazvonila su zvona, vrata su se otvorile, bila je misa. Dakle, nikada Međugorje nije, čak su i komunisti na svoj brutalni način htjeli zabraniti, odnosno zaustaviti misu, međutim, ta misa je svaki puta održana u Međugorju u sve ovo vrijeme. I tako da se upravo po tome vidi da je Međugorje, vidi se ta snaga Međugorja što je. Dakle, ondje gdje je prisutan Krist, gdje je prisutna Euharistija, gdje je prisutni ljudi koji se nisu ispovjedili po 30-40 godina, ljudi koji su doživjeli obraćenje, došli su u Međugorje kao turisti, da ih uopće ništa nije zanimalo, dakle doživjeli su snažno obraćenje, iznenada, ne nadajući se da im se to uopće može dogoditi u njihovim životima, dakle ozdravljenja fizička i tako dalje, ili na primjer više od 1000 svećeničkih poziva je poteklo upravo iz Međugorja. Dakle, a koliko često su ta čuda tamo?
Pa ja ne znam, to je teško nabrojati, dakle teško je u svakoj sad, ko će dušu svaku ispitati, ne znam, on dođe iz Latinske Amerike ili ne znam, Francuske, Italije, negdje ode, obrati se omeđu, neki pošalju svoja svjedočanstva. Ja sam vidio puno svjedočanstava, ali nema nekakve baš kvantifikacije. Ja sam čak čuo stvari i prije, jer vidio sam da ima jedna knjiga od nekakvog tipa sa Oxforda, koji čak pisao znanstveni rad o tim fenomenu Međugorja, možemo reći općenito, i bilo je čak čudnih stvari i prije početka. Čak da je recimo i Padre Pio navodno govorio o tome, spomenuo je da će se Gospa pojaviti negdje u Međugorju ili da je bilo isto nekakav kip, isto je bila neka fora s nekakvim kipom koji je od tamo. I bilo je tu raznih povezanih isto fenomena, čak i prije priče i poslije. Da, bilo je i poslije ukazanja vrlo brzo u Gali kod Sinja i tako dalje, koje su komunisti uspjeli zagušiti i ugasiti. Na primjer, kod ovoga kad spominješ, to je detalj koji je vrlo, vrlo zanimljiv. Fra Jozo Zovko, koji nije bio tada u Međugorju, nego je bio u kloštru Ivaniću kod časnih na duhovnoj obnovi i nakon toga u Odri u Zagrebu je pomagao ovima što su radili vjeronaučne udžbenike, dakle i prije polaska je na ručku, dakle u samostanu u Odri, tamo su Franjevci trećoreci, dakle s njima za ručkom je došao mu je neki fratar i kaže, jeste li vi onaj fratar iz Međugorja? On kaže, da, jesam. Kaže, evo imam nešto za vas i dam mu neko pismo. I sad misli, pravzod onako leti avionom večeras, neće sad otvarati, spremi se to u stvari i u avionu otvori to pismo i pročita svjedočanstvo toga fratara koji se zvao frat Teodor Badurina. Dakle, on je bio u misiji u Kanadi i u Americi. Imao je 6 mjeseci prije toga san, viziju da se Gospa ukazuje u Međugorju i to sve skupa napisao, posvjedočio Fra Jozu i Fra Jozo to čita i misli ok, ne, stavi to tamo i dođu u Međugorje i ovi mu kažu Gospa se ukazala. Bilo je tih nekih znakova prije da bi se to moglo doista dogoditi. Kad se govori o Međugorju, jako se često govori o tih 10 tajni. Znači, o čemu se tu zapravo radi? Kakve su to tajne? Mislim, ne naravno, ne bi bio da se znaju, ali jesu li to nekakvi fizički svici, neke te tajne gdje je nešto zapisano? Ima nešto i fizičko tako. Ili zna li se bilo šta o mogućem otkrivanju tih tajni? Dakle, vidioci kažu, Gospa rekla će ostaviti vidljivi trajni znak svoje prisutnosti u Međugorju. On se još nije dogodio, njega čekamo. Imamo tih 10 tajni. Ali nije svakome dana svaka tajna. Svi imaju 9 tajni, njih 3 10, dakle ovi još nemaju sve tajne. Tajne su raspoređene, dakle, za njih osobno, za župu i za cijeli svijet. Ali neko čuva te tajne? Oni čuvaju sami svoje tajne. Dobro. Dakle, oni znaju, dakle, koje su njihove tajne, njima su iskazane. A sad možemo pogledati šta, dakle, vjerojatno se to neće dogoditi, dakle, bit će vjerojatno prije toga otkrivene tajne, 6 ih je, znači to možemo očekivati. Oni kažu da između sebe ne razgovaraju o tajnama međusobno, dakle, gdje su li to iste tajne ili nisu, pretpostavljam da su vrlo ili slične, bliske, iste, pogotovo ove opće. Ima jedna zanimljiva stvar, vidjelica Mirjana Soldo Dragičević, ona je dobila jednu pergamenu, joj je Gospa dala na kojoj su ispisane te tajne, nevidljive naravno, niko ih ne vidi. Čak je dok je bila, ona je živjela u Sarajevu, u stanu u Sarajevu je ostala ta pergamena i kako je Sarajevo bilo bombardirano, oni se nisu mogli vratiti po to, zamolili su Umproforce da im to donesu, oni su donijeli to, nisu znali što nose, nisu mogli pročitati, naravno dali su i to je sada kod nje. Također sa Mirjanom je povezana, sada će ona reći svoje tajne Fra Petru Ljubičiću, jednom Franjevcu koji je sada kapelan u Vitini kod Ljubuškog, dakle ona će njemu reći da je došlo vrijeme da se objave tajne, on će postiti 5 dana i nakon toga će ih objaviti svijetu. On sad već ima 75-6 godina, u izvrsnoj formi, ali već je u godinama, dakle, pa su je pitali hoće li se, navodno će se moći promijeniti i svećenik, dakle, odluka da li je to on ili, uglavnom on je sada taj koji bi trebao. Po svemu sudeći, našoj ljudskoj logici to bi trebalo doći relativno brzo, dakle, da bi se te stvari, sudeći po svjetskim zbivanjima koja su također nalik malo na nekakve apokaliptične slike koje vidimo svih ovih posljednjih godina, ne znam, od ovo što mijenja svijet na razne načine, do samoga smisla življenja, života, udara na crkvu, možda će te tajne doista uskoro ugledati svjetlo dana. Mi to doista ne znamo. Evo, kažem, tajne su. I kad razgovaraš s vidiocem ili s vidiocima, oni uopće o tome ne žele pričati. Dakle, to su teme u koje se uopće ne ulazi. Dakle, o tome kako izgleda Gospa, kako izgleda ukazanje i tako dalje.
To da, ali u tajne se recimo ne ulazi. Evo, to je nešto što je priča za sebe, tajne su tajne, evo možemo samo to reći. A kako su se, kada su krenula ta ukazanja, jako puno ljudi je vrlo brzo krenulo u Međugorje. Međugorje se u međuvremenu jako razvilo. Sada tamo imamo zbilja svašta. I to je neprepoznatljivo od onoga što je bilo. Međutim, kako su se vidioci nosili sa slavom, recimo? Jel postoji nekakva ta promjena ili kakav je bio njihov put nakon prvih 7 dana? Prvo, oni su posve obični ljudi. Dobro. To moraš znati. Dakle, oni su ljudi kod tija. Dakle, nemaju ništa. Dakle, u sebi oni nemaju neke nadnaravne moći, nezračene, svjetle ili ne znam što drugo. Dakle, oni su potpuno obični ljudi, imaju svoje obitelji. Evo, recimo, možemo o tome. Dakle, zašto nisu, mnogi se pitaju, otišli, gospa ih je pitala hoće li ići u redovnike. Zašto nisu otišli u svećenike i redovnike? Ivan je krenuo pa je odustao. Da, ima čak taj slučaj što je zanimljivo, baš čovjek je osjetio poziv i onda ipak odlučio da nije za svećenika. Što je pomalo sumnjivo, ali već znamo od onog, naravno, sabora u Tridentu, da je posvećeni život savršeniji od života laičkog. Tako je, sad je to pitanje, dakle, jest, točno. Međutim, što je? Ti imaš danas situaciju u kojoj je izložena, na udaru je najviše obitelj. Dakle, crkva udar na crkvu ide preko obitelji. Dakle, pitanje je li obiteljski apostolat lakši ili teži od svećeničkog poziva. Hop, sad gdje smo sada? Dakle, kad se u današnji kontekst vremena stavi, dakle, možda bi njima bilo lakše živjeti kao redovnicima u nekim klauzurama, zatvorenima, dakle, potpuno izoliranom svijetu, da su se odlučili za njega. Možda bi im tamo i ugasili. Znači misliš da je to samo po sebi poruka? Njihove karizme ili tako, ili je upravo poruka ovo, dakle, živite običnim, jednostavnim svjetovnim životom. Oni nisu završili neke velike škole, oni imaju, ljudi im znaju prigovarati, imaju, ne znam, pansione, apartmane za hodočasnika. Čim bi se bavili, dakle, ta jedna vidjelica, ona doslovce dvori te ljude koji tamo dođu, ona im mijenja posteljinu, donosi ručak i tako dalje. Znači oni žive jednim običnim životom, kao da su, ne znam, turistički djelatnici na Jadranu, dakle, otprilike u tome kontekstu. Svi imaju svoje obitelji, njihova djeca su se poženila, mnogi od njih su neki već i bake i djedovi. Dakle, to ide u tome smjeru. Kažem, posljednje pitanje, je li danas lakši apostolat obitelji biti otac ili majka, ili je lakše biti redovnik, redovnica ili svećenik? To je možda tu nešto na što nemam odgovora, što se možda vidi upravo kroz tu njihovu karizmu i kroz to njihovo poslanje u današnjem svijetu. Da, međutim, kad gledamo, recimo, naravno taj fenomen Međugorja, on ima i svoje protivnike. I on ima i ljude koji ga kritiziraju, naravno i kako znam i biskup Perić je to kritizirao između ostalog. U knjizi je tekst biskupa Perića zašto prvih 7 dana nije istinito. Ja sam kao novinar stavio drugu stranu. On piše zašto to nije istina. Tako da se razumijemo da evo. Ima tu i druge strane. Kad si spomenuo da ima i druga strana. Dakle, evo, oprosti što sam te prekinuo. Ma ne, ništa. Ima tu nekakvih onda i argumenata koji su ljudi postavili zašto to možda nisu ili autentična prikazanja ili svakako određene sumnje. Ja bih rekao da tu ima možda glupih prigovora i da ima i dobrih prigovora, u svakom slučaju nekakvih prigovora o kojima valja dublje razmisliti. Po meni, glupi prigovor bi bio, recimo, pa oni su to napravili zbog novaca, tamo se sve razvilo. Pa normalno da se razvilo. Mislim, ja sam bio recimo u Santiago de Composteli. Pa tamo je sve prepuno mjesta gdje ljudi mogu kupiti suvenire, sve prepuno mjesta gdje hodočasnici mogu odmoriti navečer. Pa čega, prosti današnji razmaženi čovjek koji dođe negdje sa svojim autom ili busom klimatizirani mora prespavati. I hoće, želi jest. Želi kupiti neki suvenir ili ne želi kupiti knjigu. Mislim, mora kupiti knjigu. Mislim, ili ne, krunicu ili ono što se već kupuje u Međugorju. Dakle, pa da, zato bi ja rekao glup je prigovor jer moralo se napraviti prostor za toliko ljudi koji dolaze i to bi svi napravili. Moglo se pristupiti drugčije. Ima jedan, evo, možemo reći jednu kritiku, recimo Fra Slavko Barbarić, što se tiče toga samog smještaja, rekao ljudima, Međugorcima, Župljanima. Napravite pansione da možete, dakle, svi živjeti od toga, da vaša kuća može primiti jedan autobus. Da. Međutim, nazidali su se ti hoteli koji prime po 3-4 autobusa. Da. Sad, da li se to moglo izbalansirati drugčije? Vjerojatno da. Međutim, ušao je novac, ušao je kapital, dakle, niko nije, novac prođe, ne, mislim, novac je. Dakle,
sad da li se to moglo drugčije? Ili kažu ljudi dođu u Međugorje, joj, te suvenirnice tamo, to sve blješti svijetli. S one strane ceste. Sad pazi o čemu se to radi. Ne znaju. Dakle, komunisti su dopustili iz početka trgovcima, dakle, koji su dolazili sa svih strana, bili muslimani, ne znam, Romi ili ne znam ko sve skupa, da svoje štandove stave do crkve. Dakle, oni su praktički ušli u svetište, u sakralni prostor, jedva su ih frateri izgurali, prebacili preko ceste. Sad neko dođe i kaže, joj, ovo tu sve blješti. Pa naravno da blješti, ljudi moraju imati upaljena svjetla, mislim. Ali su ih, dakle, odmaknuli od crkve, to je važno. Ja to nikad ne govorim ovako, ali ja sam doktorirao sam filozofiju, znam kako ide argumentacija, znam argumentirati, ja odgovorno tvrdim iz ove pozicije da to da postoje suvenirnice je možda najgluplji argument protiv ukazanja koje sam ja čuo. Tako, ali postoje drugi argumenti. Primjerice, to, spomenuli smo što se tiče posvećenog života, ali postoji možda isto i argumenti da je tu postojala određena vrsta neposluha, uzevši u obzir taj sukob između fratara i dijecezanaca. Postoji isto tako možda i argument, ono što je recimo i Papa možda dao naslutiti, to da je jako, jako čudno i da je ogroman presedan to da se nekom djevica Marija ukazuje svake godine na rođendan. Ili broj ukazanja. Da, što je jako čudno. Zašto bi se bilo kojem pojedincu Blažena djevica Marija ukazivala na njen na rođendan ili na bilo šta? Čini se, nemamo nijedan takav primjer u prošlosti koji ja mogu... Jesi čitao dnevnik Svete Faustine? Nisam čitao, ali čujem da je imala često ukazanja. Vizije. Ajde kad ga pročitaš pa me nazovi pa mi reci koliko je se puta Isus ukazao. Da. 1000 puta. Dakle, on je njoj diktirao, govorio čak i kako da naslika sliku. I što se dogodilo, dakle, sad da stavimo Međugorje na stranu. Što se dogodilo sa Svetom Faustinom u povijesti? Ona je zabranjena. Dakle, počelo je štovanje milosrdnog Isusa. Da. U Poljskoj su slike već bile u crkvama. Dakle, počele su molitve krunica ova Božjeg milosrđa koja se i dan danas moli. Međutim, u jednom trenutku kongregacija za nauk vjere rekla ne, izbacite sve slike van, zabranite to najstrože, dakle, i potpuno je, dakle, to je sve izmišljotina i poništila je, dakle, tu jednu vrstu pobožnosti. Ona je bila nekoliko godina u bunkeru, da bi kasnije ponovno izašla van. Koja je danas najpopularnija krunica u ovoga trenutka koja se moli evo i kod nas i svugdje? Ja mislim zadnjih godina je krunica Božjeg milosrđa svaki dan u 3 sata. Dakle, nije uvijek ono što crkva u jednom trenutku u svojoj povijesti odluči, ne mora biti točno, to se može promijeniti, pa tako i ovo. Neposluh se postavljao upravo zbog toga, zato što je bila velika represija. Ako ja imam ovlasti, neću sad reći kao biskup, ali kao menadžer, i narediti nekom, dakle ja vrlo tebe lako mogu optužiti za neposluh ako ti ne radiš ono što ja želim. A što ja želim? Ja želim da ti u Međugorju ne pastoraliziraš, da ti ne radiš, ja ti oduzimam tvoje insignije, dakle ono što tebi pripada, to su ovlasti za ispovjedanje, slavljenje mise i tako dalje. Ti se protiv toga buniš i ja kažem, opa, vidi ovaj u neposluhu, gledaj, vidi ti njega kako on ne sluša, meni pišem pisma protiv tebe u kongregaciju za nauk vjere i ti dolaziš na crnu listu. Dakle, tu su bili veliki animoziteti i sukobi, čak ja ću reći i na nekoj osobnoj razini. Dakle, i to je dovelo do, međutim ja mislim da čak i to na neki način nije uspjelo naštetiti međugorskom fenomenu, nego mu je dalo na nekoj dodatnoj kvaliteti. Dakle, ako i postoje, u svačijem životu postoje prijepori, dakle u obitelji postoje prijepori. Nemamo mi svi unisona mišljenja oko nekih stvari, čak i oko nekih ključnih stvari koje moramo donijeti u našoj obitelji ne postoje, dakle, pa se na neki način mjerimo. Međutim, ljudi misle da je crkva jedna vojska, ko da je to koju zapovjeda Putin, ne da kaže sad to mora ići u ovom smjeru, mora biti tako. Dakle, nigdje nije propisano koliko mora biti broja ukazanja, kakve moraju biti poruke, odnosno ono što je najvažnije za čovjeka, možda shvatiti vjernika, najjednostavnije, da su to privatne objave. Dakle, službena objava završava sa Svetim pismom i crkva se drži službene objave i tradicije. Ovo sve drugo, to su privatne objave. Lourdes, Fatima, Guadalupe, Santiago de Compostela, dakle to su privatne objave. Ne znaju. Dakle, tebi ne može papa ili meni narediti, vi morate vjerovati u Međugorje ili Lourdes. Ma nemoj, zašto bi ja vjerovao? Pa to nije službena objava. Da. Dakle, znači čovjek ne mora vjerovati ni u ukazanja Svete Faustine Kovalske. Ne,
Jer u biti postoje dva izvora objave, jedan je Sveto pismo, drugi je tradicija. Tako je. I to je sve ono što je potrebno. I crkva čak kaže i kad tako. crkva prizna nešto, to ne znači da bi katolik morao biti obvezan vjerovati u Upravo sadržaj tako, privatne objave. Upravo tako. Ali što je, dakle, što se skriva iza toga? Dakle, ta ukazanja ili vizije ili razne pobožnosti koje se nakon toga razvijaju su poticaji buđenja, probuđenja vjere u određenim trenucima, znakovi neki vremena koji očigledno dižu vjernike, mijenjaju svijet i potrebni su u svijetu. Nekome pojedinačno, osobno su potrebni, nekome možda nisu. Međutim, očito da ima ljudi kojima su potrebni. A postoje znakovi, dakle, postoje plodovi. Ako je netko došao u Međugorje, ko se nije ispovjedio 30 godina ili 40 godina i osjeti potrebu da se ispovjedi, to je čudo. Plodovi. Dakle, oni su po tome vidjeli, dakle, bio je taj kapelan u Međugorju, Frazrinko Čuvalo, citiram ga u knjizi. Onako bio strog, nije on baš vjerovao djeci, njega to nije ni zanimalo. Međutim, kad je on vidio da se ljudi ispovjedaju, dolaze ljudi ne ispovjedaju. Dakle, Fra Jozo Zovko je ispovjedio udbaša, šefa udbe iz Splita koji je došao dolje vidjeti na teren što se događa. Dakle, kad ljudi vide da se takve stvari događaju, da počnu vjerovati da ovo doista nije nešto obično i da se događa upravo u ovom kontekstu, dakle, buđenja vjere, duhovnosti, ajmo to nazvati kako god hoćemo, bez obzira što se radi o privatnoj objavi. Dakle, u nju ne moramo vjerovati, međutim, ako ona služi tome da se ta plodna njiva natopi i da buja, onda zašto je ne pustiti da ide u tom smjeru? Pa je, a što na primjer sa određenim kontradikcijama? Ja sam znao čuti da postoje nekakve kontradikcije u onome što Gospa njima govori i recimo ovdje ima jedna stvar isto iz tvoje knjige. Ovdje piše na primjer za Mirjanu Dragičević Soldo da je svakodnevno ukazanje imalo do 25. prosinca 82. kada je Gospa povjerila posebnu 10. tajnu i rekla da će se ukazivati samo jednom godišnje, no od 2. kolovoza 87. ima ukazanje svakog drugog u mjesecu. Da, i ta su ukazanja prestala prije pandemije. Ali nije li to kontradikcija? Nema, zašto bi bila kontradikcija? Pa dakle, kaže ja ću ti se pokazivati samo jednom godišnje, onda joj se pokazuje 2 puta mjesečno. Na njezino iznenađenje Gospa se ponovno ukazuje i kaže sad ćeš imati ukazanja svaki mjesec. Zašto? Ne zna ni ona sama. I ta su ukazanja trajala praktički ali sve do... Ali nije li ovo posljednje u kontradikciji s ovim prvim? Ne vidim ja tu nikakvu kontradikciju. Vidimo možda našu neku ljudsku, logičnu, ako Gospa, ali otkud mi znamo što Bog može promijeniti mišljenje i reći, dakle, ako sam imao sad jedan plan, imam sada drugi. Ja sam baš bio na Mirjaninim ukazanjima često tog drugoga u mjesecu. Bio sam jako blizu i imao sam prilike vidjeti i promatrati, dakle ja sam novinar ipak, ja nisam ono sad neko tamo ko je došao tražiti čuda, ne bi li vrištao i skakao od sreće, nego sam novinar koji to dosta gleda i kritički i približiti se samom epicentru toga svega. I vidio sam, dakle, ono što sam mogao vidjeti, to je bila vidjelica Mirjana koja je autentična u tome trenutku ukazanja, dakle oni su prošli čitav niz ovih ispitivanja, svega, boli su ih iglama, svjetlili mu oči, ne znam što se skupa i tako dalje, međutim to je autentično. Zašto se njoj Gospa ukazivala ponovno svakog drugog mjeseca? Zašto je prestala ponovno prije pandemije? To ne zna ni ona. Pa da, pa mislim, s jedne strane, ako gledamo filozofiju o Bogu, najčešće se govori da Bog zna sve što će se dogoditi u budućnosti. Znači, Bog se na neki način ne može predomisliti, jer on zna sve što će biti. Jasne. I on je na neki način, njegova volja je uvijek savršena i uvijek je određena. Jasne. Međutim, s druge strane, ako čitamo Stari Zavjet, vidimo to nekako predomišljanje, na primjer, kada Bog želi kazniti Izraelce, pa onda dolazi Mojsije i kaže nemoj Bože, pa se Bog predomisli, pa ih ipak ne kaže. Zašto to radi? Zato što odgaja čovjeka. Da. Dakle, Bog cijelo vrijeme kroz Sveto pismo, on odgaja čovjeka, dakle s njim sklapa savez, zavjet, potpisuje ugovor, ti ja sad potpišem ugovor, ja kažem, gledaj, ali ti mene moraš, odgojit ću te na ovaj način na koji te ja želim odgojiti, vodim te, vodit ću te, a ja švrljam okolo i zovim. Dakle, ti kažeš, ček, vrati se, molim da te podsjetim, pa mi smo to piše u ugovoru, te stavke, i onda kažu, ne, taj ugovor, ne, ajmo mi napraviti novi ugovor, dakle, sad ćemo dati sve što imamo, dakle, Bog šalje svoga sina i radi novi ugovor sa čovjekom. A čovjek je čovjek, opet zaboravi, ja zazujim, ja dalje, međutim, onda kaže, taj sin, kaže, evo, poslaću vam svoju majku da vas podsjeti na to ko sam ja, gdje sam. Gospa, recimo, u Međugorju uvijek ukazuje na svoga sina, to je jako važna poruka, to je. Kaže Gospa, na primjer, ovako vidiocima, ako su ljudi i u prilici da budu na ukazanju, kad se ja vama ukazujem, ili na Euharistiji, na misi, obavezno neka idu na misu, ne na ukazanje. Dakle, uvijek vodi, dakle, put do Isusa je preko Marije. Dakle,
I to je ono što mi se čini da tu vrstu autentičnosti međugorske poruke drži sve ovo vrijeme na životu. Da je drugčije, raspala bi se. Ali imam jednu zgodnu priču, sjedili smo ovako neko društvo, pa evo i tebi ću je ponuditi da razmislimo zajedno o njoj. Ti si dakle doktorirao, filozofija, teologija, dakle imaš teološko znanje. Teološko nemam, ali filozofija. Ali imao si teološke predmete, dakle neke koje se tamo, dakle upoznat si s teologijom, to ti je poznato. Medijski si educiran, dakle čim razgovaramo sve skupa. Znaš neke prijatelje, evo tu su naši snimatelji, isto ja znam dobri ljudi, dobri vjernici. Ajmo se naše 6 storica, dakle sada dogovoriti. Sada, dakle evo pred cijelom javnošću, neko oni znaju da ćemo imati svakodnevna ukazanja jer nam je to neki interes. Materijalni, ja bih htio biti slavan, ti bih htio biti bogat, on bih htio biti zdrav ili ne znam šta. Dakle, imamo neki svoj interes. Znači, poznajemo Sveto pismo, poznajemo komunikacije, poznajemo načine, medije, imamo tehnologiju, imamo sve. Dakle, imamo oružje u rukama i taj dogovor ne mora niko znati. Evo, sad ga je neko slučajno čuo i sreo. Svaki dan imamo ukazanja u 18:40 ili 18:30. Dogovorimo se vrijeme, da znamo, da se znamo rasporedi dan. Ne? Nalazimo se svaki dan. I svaki dan u isto vrijeme imamo svih 6 storica ukazanje. Pitam te dokad bi to trajalo. Trojica bi rekla, gle, znaš šta, ja to više ne mogu. Nakon 10, 15, 20 godina, čuj, sam se opario, mi je dodijalo, znaš ono, ja to ne mogu. A mi to više nećemo raditi nas trojica, ali ova trojica nastavi još dalje 40 godina. Je li to moguće? Pa znaš šta je, čini se da nije, ali kad gledaš s druge strane, pogledaj koliko ljudi ide recimo na hadž ovih muslimana, koliko njih je povjerovalo recimo temeljima islamske vjere i naravno mi možemo reći koliko ima sljedbenika drugih religija. Ja svakako mogu reći da je moguće da mi muslimani štujemo istog Boga, samo što ga oni ne opisuju na dovoljno točan način kao mi, jer svakako oni tvrde da Isus Krist nije Bog, a što je to je za nas jedna od najvažnijih stvari koje postoji na ovom svijetu. No bez obzira na to i ta jedna i oni imaju jako puno sljedbenika. Koliko svi ljudi idu na hadž i skupljaju se oko onog kamena tamo. Ali mi ne dovodimo sad u pitanje sustave vjere, nego sad dovodimo ovo. Ajmo se mi dogovoriti, dakle, ajmo napraviti neki komplot, neku zavjeru, izmisliti ovako nešto ovoga tipa, ali pazi, ovo može biti stvarno super, unosno i dobar biznis i od toga napraviti biznis. Dakle, ne izmišljamo sustav vjerovanja, dakle, izmišljamo samo neku pojavnost, nešto što bi bilo slično Međugorju, da se mi oparimo, proslavimo, da lijepo živimo, ugodno i tako dalje. Ja ti tvrdim da bi svi 6 storica završili na psihijatriji vrlo brzo. Da ja vas 6 storicu pozovem na rođendan i jedan neće doći ili 2. Tako da tako to uglavnom u životu ide. Ljude ne možeš na rođendan pozvat, a kamoli šta kažu da su ovih svih 6 vidjeloca potpuno, oni nisu bili dio iste te klape, ekipe, kako bi ih zvali, oni su bili živjeli u susjedstvu, ali nisu bili ona grupa jezgra. Praslavko Barbarić ih je često pokušavao okupiti, nikako ih baš upravo svih 6 ili ih je trebao zbog nečega. Kaže, ja da sam gospa, vas 6 ne bi nikad izabrao. Jer nikad ne mogu vas skupiti, dakle, vi ste nemogući na sve strane. Dakle, to ljudski, dakle, što je. Ali nemojmo biti nekritični. Treba kritički promatrati stvari oko sebe. Treba, zato što nije crno-bijelo. Jer može biti, pazi ovo, ja mislim da ljudi to nekad gledaju crno-bijelo. Ili je Međugorje istina ili nije istina. Ili vjeruješ ili ne vjeruješ. Ja ne mislim da je tako. Primjerice, ja iz svega što sam iščitao iz prvih 7 dana, ja vjerujem u prvih 7 dana. Čini mi se autentično, ne vidim ništa loše u tome. Međutim, u sva ta daljnja ukazanja i u te sve svakodnevne ili jednom godišnje ili nekom za rođendan, tu sam recimo puno više sumnjičav. Tu sam više blago agnostik, mogu se uvjeriti na ovu ili na onu stranu, otvoren sam zbilja. Ništa, ja moram pisati onda knjige do daljnjega, ne, da bi tebe uvjerio. Pa ne, nego jednostavno, ja sam otvoren tome, ali ja čekam da to završi i da ja vidim kud to sve ide. Ali primjerice, postoji takva neki middle ground. Gle, ovdje svakako nešto ima. Međutim, znaš da treba biti oprezan tamo gdje ima ona izreka gdje Bog napravi crkvu, đavo napravi kapelu. Ima, tako je. Ima zanimljivo, još sad se asocirano, mislim da je 1987. u pitanju, to sam vidio, jednu poruku Mirjani, dakle, gospa, kaže, pazite, budite jako oprezni. Sa mnom, dakle, kad su i ukazanja, uvijek iza mene dolazi Sotona. Dakle, on dolazi ukrasti darove, dakle, one koje ja donosim. Dakle, to nije ništa neobično. Dakle, u duhovnom životu je to najnormalnija pojava. Dakle, sad ko želi živjeti duhovni, bogati duhovni život, on zna da ga Sotona može opljačkati za ugla i prevariti
ne na način na koji mi zamišljamo da je to nekakvo rogato, ružno, crno stvorenje kojeg se treba bojati da spava ispod kreveta i ne smijemo upaliti svjetlo. Ne. On će se prikazati nama onom najljepšem, najboljem obliku gdje smo najslabiji, gdje želimo upravo ono što... Zato što to nije budala u krajnjoj liniji. Nego... super inteligentno biće. Dakle, prema tome, ti misliš da on ne dolazi u Međugorje? Ma dolazi, naravno dolazi. Ja dok sam pisao ovu knjigu, ja sam imao milijardu problema i pitao sam jednog duhovnika šta mi se događa. On kaže, gle, Sotona unaprijed zna ko će kupiti ovu knjigu. Šta ti je? Mislim, radiš taj posao koji radiš. Dakle, ali nastoji živjeti tako da to ukalkuliraš, kako bi rekao, u štetu. Mislim, neku štetu, ne, dakle, koji svaki drugi posao. Što bi rekao, recimo, za ovaj prigovor? Ja sam gledao malo sadržaje ovih nekakvih i dnevnih tih prikazanja i ove porukice, jel, nekakve te svakodnevne, ove što često dolaze, ima na internetu i jako ih ima puno, to je more poruka. No kada se pročita jedan broj tih poruka, meni sve izgledaju vrlo slično. Dosta su slični jedne s drugima. U njima se ništa posebno ne govori, onako koliko mogu procijeniti. I nemaju nekakvu tu dinamiku koja je svojstvena za nekakve svete tekstove. Recimo, ja kad gledam Veliča, na primjer, iz Biblije, tu je uvijek kako Bog rasprši oholice umišljene, silne, zbaci s prijestolja, uzvisi neznatne. Uvijek je tu malo i te nekakve i drugčije retorika. Ovdje je sve vrlo pacifizam, ja dječice, volim vas, sve uvijek super. Možemo li možda iz tih možda nekakvih tih jednostavnosti, tih poruka, je li to sumnjivo isto na neki način? Evo, ja ću te pitati, dakle, čitao si poruke, koje su tri glavna elementa tih poruka? Pa ja bih rekao vjera, nada, ljubav, ovako. Da, ali što kaže Gospa? Molite, da. Dakle, molite, stalno ponavlja molite, dakle, znaš što to znači, dakle, postite, čitajte Bibliju, čitajte Sveto pismo, idite prema mome sinu, dakle, to je nešto vrlo važno, i budite prisutni na Euharistiji. Dakle, kad smo kod prigovora na poruke, ljudi kažu, dakle, Gospa je majka i ona dolazi kao majka svojoj djeci stalno ponavlja. Dakle, majka odgaja svoju djecu ponavljajući joj stalno u biti jedno te isto. To je čak i možemo reći čak i u srži tradiciji židovskog načina odgoja, da upravo tako odgajaju svoju djecu. Marija je bila židovka, dakle, to je jedna stvar. Ponavljanje i pamćenje. Ponavljanje i pamćenje, da, skroz dok ne prihvatiš i ne usvojiš. Da su oni znali psalme na pamet i sve. Da, ali sad te pitam još jedno drugo. Dakle, ljudi kažu, da, ali toliko tih poruka, toga svega. Koliko poruka se dobije danas na mobitel? Koliko si dobio jučer? Koliko ćeš dobiti sutra? Koliko si mailova primio? Dakle, koliko si dobio informacije samo svaki dan? U toj šumi, dakle, kakofoniji i svega toga, današnjem čovjeku očito treba ponavljanje. Kakvo ponavljanje? Komplicirano. Ja tebi da pošaljem nakon ove emisije nekakav tekst od kobasicu teksta sa nekakvih svojih 20 kartica nekih razmatranja, ti bi rekao, gledaj, Darko je poludio, ko će to čitati, baci to u smeće, ne? Znaš, ali kad ti čuješ neku poruku koja je jednostavna, pa čak ti se možda čini banalna, ona će ti proći, ali neko ti u njoj rekao, daj moli, ti ćeš se sjetiti, pa moj život se neće mijenjati ako ja ne molim. Dakle, Gospa daje tamo vrlo simplificirane, ali ključne temeljne poruke, dakle one koje su danas važne u svijetu. Ne vidim kako bi, dakle, ljudi očekuju da je, dakle, djeca nisu niti teolozi, niti su profesori, niti su akademici, dakle, oni su potpuno jednostavni. Ona preko njih, dakle, kao medija koristi upravo te poruke koje im šalje i to je ono što privlači ljude. Dakle, koji dolaze ondje i nalaze ono što im treba. Dakle, ljudi koji kažu, dakle, mi nismo molili u životu. Ili smo molili, pa nam se nije ništa, ali kom smo se molili? Ljudi se često zapitaju kome su se molili. Nisu se molili Isusu Kristu, nego su molili nekom svom Bogu, nekom svom idolu. Međutim, kada ti fokusiraš to i kada se to dovede do te jednostavnosti, da se ti počneš izravno obraćati Bogu i da taj Bog počne tebi odgovarati i da se Bog izravno tebi umiješa u život i da On vodi tvoj život, da ti osjetiš, da ja konkretno osjetim da Bog vodi moj život u pravome smjeru, ja onda ne sumnjam da su te poruke neautentične. Dakle, nemam razloga sumnjati u njih. Ko da bi sumnjao u semafor ako se upali zeleno da na njega startam. Pa što je imali jednostavnija stvar? Crveno, žuto, zeleno. Da. Neću proći na crveno, jasno. Ne? Pa u svakom slučaju, kada se gledaju nekakvi kriteriji te filozofije, recimo određenog mističnog iskustva, ja mislim da su nekakvi generalni kriteriji itekako zadovoljeni. To da oni nisu
niti drogirani, da nisu bolesni, da nemaju nekakve, pogotovo tada u ovim prvim danima, nekakve koristi od toga, čak im je išlo na štetu i na opasnost. I uzevši u obzir zbilja sve te faktore, ako čovjek sam po sebi dozvoljava mogućnost nekakvog religioznog objašnjenja, mislim da se tu doslovno nameće samo od sebe. Da, ja sam isto pristaš upravo toga načina na koji si ti to izgovorio, dakle to je to. I sada, ali čovjek opet ima slobodnu volju, dakle to izabrati, prihvatiti ili ne, hodočastiti tamo ili odlaziti ili ne odlaziti ili živjeti neku drugu vrstu pobožnosti koja njemu odgovara. Različiti smo, pa evo, mislim, postoje potpuno drugi oblici slavljenja, doživljavanja Boga od toga koji se doživljava tamo. Nekom to odgovara, neko se savršeno pronađe, neko tamo ne pronađe gotovo ništa i ode na neku svoju, neku drugu stranu. Zašto ne? Netko je u karizmatskom pokretu, neko je ovako, neko je onako. Dakle, mislim, ljudi ima raznih pristupa. Pogotovo danas imaju veliki izbor. Dakle, prema tome ne vidim to problem. Nego mogli bismo malo sada promijeniti temu i htio bih te pitati nekako općenito i o tendencijama u crkvi danas, jer znam da to proučavaš kao novinar, da se i time baviš konstantno, tako da tu zbilja imamo jako puno tema koje možemo proći. Pa mene recimo zanima velečasni sudac, on je bio jako popularan prije i nekako je nestao sa tog svjetla pozornice, možemo reći, ali dobro. U svakom slučaju ga nema toliko često za vidjeti, pa što je s njim? Da, evo, sudac je prolazio, ja ga dobro poznajem, pratim od početka i osobno smo dobri, dakle, pa govorim o njemu s najboljim namjerama. On je prošao tu jednu fazu kad je bio, tako što kažeš sam, jako popularan. Znaš, ovaj reflektor koji meni blješti u oči, teško bi mi ga bilo gledati svaki dan. Zaslijepio bi me. Dakle, možda je to sve što je na njega, ta pažnja javnosti tih reflektora, ajmo i tako nazvati, možda je utjecala na njega da mu je toga svega bilo previše. Sudac je u biti spašavao živote, ja sam čuo svjedočanstva brojnih ljudi koji su, dakle, čovjek priča, pazi, razgovara ovako, dakle, ja sam odlučio, branitelj, odlučio sam se ubiti, dakle, nema dileme, dakle, imam ženu, 4 djece, ali sam se ja odlučio ubiti, moj život apsolutno nema smisla. Idem samo još otići kod tog suca, idem tamo, ali sam odlučio, ubiću se, samo kad se vratim od njega, ubiću se. Nakon razgovora, ispovjedi kod njega, on se potpuno promijeni mišljenje. Dakle, on je mijenjao ljudske živote. Međutim, on se isto sudarao sa svjetovnim stvarima s jedne strane, s druge strane sa turbulencijama, zavišću, ljubomorom u crkvi koja nije bila bezazlena i taj pritisak na njega je doveo do toga da ga je njegov biskup sadašnji na neki način morao sačuvati i skloniti ga, dakle maknuti ga od tih reflektora, dakle malo ga više privući k sebi, dakle na krk, da mu bude ondje bliže, da ne bude izložen toliko javnosti i toliko je pažnje, jer on je postao biti mega zvijezda. Gdje god se pojavi, mi smo znali pričati ovako, dakle, on kaže, pazi, gledaj, ja ne mogu otići u DM kupiti četkicu za zube. Kakav je to život? Mislim, treba i te ljude shvatiti. Pa i vidioci. Mirjana Dragičević Soldana kaže, ne može prošetati na ulici. Puf, na njoj odmah 1000 ljudi. Dakle, nije lako nositi tu karizmu. Pazi, njemu krvari križ na čelu. Ja sam znao... Da, on je jedini sa stigmama. Ima stigme na rukama, dakle, i nogama koje mu stalno krvare. Dakle, to je zanimljivo. Sad, ako ga ti gledaš samo kao takvoga, ja sam s njim znao pričati ko s tobom, mene ljudi pitaju, jel imaš sudac križ na čelu? Jokajem po pojma, ja nisam ko da sad tebi gledam imaš križ na čelu. Nisam ga doživljavao tako. Međutim, ljudi su ga doživljavali kao čudotvorca, htjeli su ga imati za sebe, dakle, ljudi imaju stalne probleme, stalne potrebe i tako dalje. Ja vjerujem da je taj pritisak na njega, da ga je čak možda malo umorio. To je biskup njegov dobro primijetio. Te lokacije su se mijenjale zbog tih unutarnjih stvari u crkvi, gdje je imao seminare, pa ovo, pa ono i tako dalje. To znači on se zapravo povukao negdje. Ja bih rekao da je on na stand-by. Ja bih to tako nazvao. Dakle, ovaj biskup koji je sada na Krku, on je nekako očinski postupio i baš ga je, ono kaže, privukao sam ga k sebi da se relaksira. Ja vjerujem da će Zlatko Sudac čak možda i vrlo brzo bljesnuti ponovo. Možda ne na onaj isti način, što ne bi bilo dobro, malo i on sad već i ostario, u međuvremenu bio mlad, zgodan, popularan, znaš, to ide sve to skupa i u isto vrijeme čini čuda, dakle, znaš, nije... Pa je, i to mi je bilo jako čudno, evo ja ću sada iskreno reći, mislim, možda sam ja malo primitivan, ali nekako čisto evo iskreno, pa ti reci što misliš o tome. Meni je kod njega bilo čudno i otkad se pojavio i prije, ja sam još bio i klinac,
on je onako dosta odgovara onom tipu metroseksualca, to onak čovjeka koji se pretjerano uređuje i ono je vrlo na milimetar obrijan, sav neki uglancan i ne znam, ima i ona krokodilske cipele i šta ja znam, znam da je snimio možda i nekakav onaj CD s pjevanjem pa on hoda po vodi i tako. Jesu li to možda, mislim, svaki čovjek je nesavršen i griješi, ja ne idem uopće u to, osim naravno Isusa Krista i Blažene Djevice Marije, ali je li to možda bio neki dio toga što je je li mu bilo možda previše na taj način, što je možda je li to utjecalo na nekako njegov karakter? Ima jedan dio Zlatka Suca koji je poznat javnosti, a mi ćemo ga sad dotaknuti i osvijetliti, to je Zlatko Sudac je i umjetnik. Dakle, Zlatko Sudac je esteta. Umjetnik je čovjek koji zna on je vrhunski umjetnik. On radi takve stvari iz nekakvog ljevanog stakla, ne znam uopće kako se to zove, on slika, dakle on je slikao krvlju koja mu se slijevala iz stigmi, on je radio takve čudesne slike ogromnih formata, 5x5, 6x6 i tako dalje. To je nešto nevjerojatno, dakle umjetnik. Ti imaš umjetnik, sreo si umjetnike, dakle kakvi su umjetnici? Umjetnik nije prosječan čovjek. Mislim da on sam malo čudan. Ne bi rekao da je čudan, dakle on je osebujan, dakle on ima svoju narav, on želi, on kao takav, dakle ako stvara takve stvari oko sebe, on želi lijepo izgledati. Ja sam ga isto nekad znao odvorno pitati, ma dobro, ali ti ta brada baš mora biti tako na sve. Ali on kaže, ali prijatelju, ja to volim. Kako ne bi, dakle, i ja sam se uredio pred ovu emisiju. Dakle, on ima u sebi to, one vrlo, vrlo visoke estetske kriterije ima prema sebi, ali i prema ljudima oko sebe. Recimo, sjesti s njim za stol kad ga on servira, ma on to nema, to je do zadnjeg detalja tamo napravljeno. To je on, dakle, on je s jedne strane svećenik, duhovnik i tako dalje, s druge strane umjetnik, ima možda tu neku, nije običan, pazi, ono što on radi, to nije obično, ljudi, mi bi ga htjeli uprosječiti, da bude običan, da hoda u nekim starim trapericama, izlizano u nekoj košulji, bi nam bio okej. Ali on nije prosječan, dakle on je iznad prosječno, dakle u onome što radi, ono čime se bavi, gdje se pronašao, a to je taj njegov svećenički poziv. I on je naprosto u svom životu iznad prosječan. Iznad prosječni ljudi imaju neke svoje kriterije. Dakle, to je, i uostalom volio je bijelo, na primjer, uvijek bi bio. Ja kada sam ga isto pitao zašto si stalno u bijelo, meni zašto ne bi bio? Sviđa mi se bijelo. Jel to negdje, s čim je to u koliziji? Ni sa čim, dakle, nema nikakve veze. Dakle, to je naprosto čovjek koji je želio svoju osobnost izraziti možda na neki drugčiji način, na nešto sve skupa, a opet je bio, kako bih rekao, ponizan. Prikrivao je taj svoj križ. Dakle, on ga je lijepio nekim dvostrukim flasterom da se ne vidi. On nije hodao sad po trgu Bana Jelačića da to sad svi vide. Uvijek je nosio. Ja mu, na primjer, evo dugo godina, dakle, poznajemo se otkad se pojavio. Ja mu nikad nisam vidio stigme. Niti sam ga ikad pitao da mi ih pokaže. Uvijek je nosio kao znojnike neke oko ruku, dakle, a znam da ih ima i pitao sam ga i krvare mu. Dakle, on ih je skrivao, nije to pokazivao. Dakle, ima neku svoju osobnost koju ja poštujem. Dakle, ako ljudi žele prilagoditi sve sebi nekim svojim kriterijama, onda bi bili svi isti. Ja takve ljude ne volim. Ja. Ok, što kad već pričamo o veličasnom sucu, možeš li nam malo više reći o čudima koje on radio? Da, dakle, on sam kaže i ne voli o tome puno pričati, ali on sigurno ima mnoge darove. Dakle, ne znam, između ostalog dar bilokacije, levitacije, spoznaje, dakle, duboke čitanja ljudskih srca i tako dalje. To ljudi sami svjedoče. Ta čuda koja su... Ljudi su ga vidjeli da leti, da se bilocira. Ljudi su ga vidjeli dakle, ljudi imaju svjedočanstvo o njegove bilokaciji. Dakle, to je zapisano. Samo ovo što se njemu dogodilo, stigme, on mi je jedan put rekao, gle, stigme su to da bi ljudi došli k meni, da bi ljudi čuli Isusa, dakle, ne zbog toga da vide Zlatka Suca, nije on tu u središtu pažnje. Međutim, ispričat ću ti dvije stvari koje su potpuno autentične i za koje su mi ljudi svjedočili i vjerujem, a i vidio sam, dakle, neke stvari. Jedna je vrlo zanimljiva, kad su radili jedan kip Isusa Krista koji je sada u Jastrebarskom, u ljevaonici kipara Ivana Grošinića, onda je u blagovaoni bio veliki stol, oni su čekali njega da se on spusti iz ateljeja, da to završi, večera je bila i svi su skupa sjeli za stol. I u jednom trenutku, kaže, Grošinić stavio ruku po stolu, je jako hladno, kod negdje otvoreno nešto, nije šta. U isti tren se pojavio snažan miris, znači njih je bilo 15 za stolom. Svi su osjetili razne mirise opojne, predivne, kažu, ne, i
pogledaju taj čas Zlatka i ono vrisnu, maltene, svi on je bio sav obliven krvlju. Njemu je počeo taj križ krvariti, oči su mu bile već pune krvi, ruke, i odvedu ga u kupaonicu i nastaju, dakle, ta borba, to bičevanje, kao grčenje, strahovita borba, on je bio sav kao ispljuvan, krvav. Njegova je žena samo dodavala ručnike i brisali su ga s tim i to je trajalo pola sata, nakon tih pola sata je prestalo, on je polako došao k sebi i umio se i sve skupa i vratio za stol i sve dalje večera je nastavila teći normalno, a supruga je njegova kipara otišla u kupaonu pospremiti taj nered tamo i zove ga, kaže, dođi vidi nešto, molim te, ona je ušla u kupaonu, dakle, svi ti krvavi ručnici su bili potpuno čisti, nigdje nije bilo nikakve krvi, nigdje je bilo ničega, sve je bilo dakle, uredno sređeno, dakle, jedino je na ogledalu lijeva ruka, ja mislim, ostao otisak dlana lijeve ruke, njegov krvavi i 3 kapljice na sudoperu i pričaju mi da to 6 mjeseci nisu mogli očistiti. Kaže, znaš ti koja ja imam tinkture za čišćenje toga svega, te bronce, ne znam čega, niti jedna to nije uspjela očistiti, nakon 6 mjeseci je to nestalo. Tad su mi to ispričali, kaže, ti si novinar, ta priča ti je kao svjedočanstvo moje, možeš, ja sam je čak i objavio, možeš je koristiti. Druga se dogodila u hotelu kod Velike Gorice, krivo ću reći kako se sad hotel zove pa da ne pogriješim neću, dakle kod samog aerodroma je hotel, on je bio tamo gost, radio je vitraje za hotel, za blagovaonicu, napravio predivna 3 od stakla vitraja, njih je dovezao jedan taksist i jedan od tih vitraja je imao na sebi rupicu da se može kroz njega provući električna instalacija i onaj štift za lampu, znaš da lampa svijetli kroz njega, ne? Međutim, kako su oni to stavljali, negdje su krivo pogodili i to je napuklo gore u uglu. Sad zamislite divni vitraj kako je napukao i sve skupa, taj taksist tamo pomaže, recepcioner je bio pokraj gazda toga hotela i u tom trenutku kad se to desilo, rekao je Zlatko, nema nikakvih problema, sad ću se ja pomoliti, on je stavio ruku na to i izmolio neku molitvu. Kaže gazda hotela da se cijela soba u toj sekundi okrenula, cijeli svemir mu se okrenuo pred očima. Na tome dijelu gdje je to staklo kao da sada postoji mali var. Evo, ako bude prilike, odvešću te tamo da to vidiš u taj hotel. Dakle, ima čak pločica gdje je to zapisano. Kaže da je ovaj taksist ovako zinuo u to da, kaže, morao sam mu kao ladicom zatvoriti usta, a rukom, a recepcioner je doživio takav šok da je pobjegao i nigdje ga nisu mogli naći par dana, dakle negdje bauljao okolo, ni kući se nije pojavljivao ni na poslu, nigdje, tek se vratio sav izvan sebe nakon toga, dakle doživio potpuni totalni šok. Ali taj var, ajmo ga tako nazvati, toga stakla je nastao nakon toj molitve. Evo, to su mi ljudi ispričali, to je nešto što sam ja primio. Evo, to su neka čuda koja se povezuju s njim, koja su izvanredna, dakle neki kažu da li je hodao po vodi, da li je mogao, sad on kaže, on o tome ne želi previše govoriti, jer se ne želi navezivati na ta čuda. Međutim, ono što je sigurno je da su ta čuda djelovala na ljude kojima je on doslovce promijenio život. Isto kao što se ljudima u Međugorju mijenjaju životi, u susretu sa Zlatkom Sucem neki su se ljudima životi ovako preokrenuli. Dakle, bez obzira radilo se o ubojstvu, samoubojstvu, o ne znam čemu i tako dalje, kažu da su se potpuno promijenili životi, to je očito Bog na dijelu, jer to može napraviti samo Bog kroz čovjeka i kaže Zlatko uvijek da ne idete Zlatku, idete Isusu, dakle dolazite k njemu. Ok, kad već pričamo o ovakvim malo nekonvencionalnim pričama u svakom slučaju, volio bi da malo popričamo i o tom fenomenu egzorcizma koji je ljudima jako mističan. Mnogi u njega ne vjeruju, pogotovo današnji svijet kakav jesmo i sekularno društvo u kojem jesmo. Na to gleda pomalo i posprdno. Međutim, u katoličkoj crkvi to je realnost. I kakvo je stanje što se tiče toga u Hrvatskoj? Pa na neki način neki status quo cijelo vrijeme. Spomenuli smo u kontekstu Međugorja, dakle, Sotonu zlo je, dakle, mi vjerujemo da je Sotona biće, dakle, da on nije samo naša zamišljena stvarnost. Da ima svoju ekipu. Da ima svoju strukturu, ekipu i to koja nije bezazlena, dakle, koja je silno moćna. I ljudi kada se odvoje od Boga, kada se odvoje od sakramenata, kada se odvoje od Isusa, dakle, oni se otvaraju upravo u toj drugoj stvarnosti. To ne znači da je svatko tko je se odvojio od Isusa da je opsjednut, ni najmanje. Međutim, ima ljudi koji su koketirali sa raznim stvarima u životu, crnim magijama, ne znam čime, ovim, onim vraćanjima i tako dalje, koji su se opekli, koji su dotaknuli zapravo onaj dio
u koji nisu smjeli, ono što kažu, bili su u krivo vrijeme na krivom mjestu. Ne? I oni su se, dakle, duhovno okužili. Odjelili su se od Boga, otišli su u neku drugu stvarnost i sad se tu njima događaju razni problemi. Ne mogu spavati, ne mogu ovo, ne mogu posao, da razboljevaju se, ne znam što sve skupa. Pa čak i se događaju neke nadnaravne stvari, da im se predmeti po kući miču, pucaju stakla, koje šta, dakle, ima svega i svačega. To sam slušao od egzorcista. Dolaze svećenicima, dakle, mi u Hrvatskoj nemamo službu, mislim ima, ali se ne zna, u Zagrebu, na primjer, treba se obratiti župniku, pa će u onu biskupiju, pa će se naći taj svećenik, međutim, mnoge crkve u Europi imaju, dakle, ured za egzorcista, dakle, službenog egzorcista neke biskupije. Nemamo. Mi ga imamo, ali se ne zna tko je, ajmo tako reći. A mnoge biskupije ga ni nemaju. Što ne znam, ja ne bih rekao da oni ne vjeruju. Ili... Pa ne zna se za tako, ta se tema drži nekako skrovitom. A zapravo pitanje je zašto se to radi. Mi možemo, ako je radno vrijeme, prošetati do kršćanske sadašnosti ovdje na Kaptolu, sad smo na Opatovini jako blizu i možemo kupiti jednu knjigu koja se zove, crvena je knjiga, ukoričena, izdao je KS, zove se Egzorcizam i druge prošnje. Dakle, u njemu je obred egzorcizma, mali i veliki, dakle, imperativni i deprekativni. Da. Dakle, postoje dva obreda. Postoje i to odvoj, dakle, i onda nakon toga još kaže, to smiju moliti samo svećenici koji imaju dopuštenje biskupa, ovlaštenje, dekret. Da, na kraju su one ad libitum molitve. Tako, na kraju su molitve koje možemo moliti nas dvojica. Dakle, to nije nikakva tajna. Ne radi se ni o čemu, dakle, postoji obrednik za to, kao što postoji za bilo koji drugi obred u katoličkoj crkvi. Ljudi su se nekako, i onda je to postala medijski zanimljiva tema, pogotovo nakon onog filma Egzorcist, pa još neki filmova koji su bili i tako dalje. Ja sam bio na jednom egzorcizmu, jedan svećenik mi zvao da vidim doista što je to. To doista nije zafrkancija. To kad vidiš, onda ne možeš ostvariti. Koji je bio kontekst toga, možeš li nam možda malo nešto o tome reći? Jedna djevojka je bila opsjednuta i imala je različite manifestacije i molili su na njom redovito egzorcizam, zvali su me da dođem, čak sam i pisao za novine tada o tome, sakrivši njihov identitet svima. Naprimjer, mene je zaprepastilo nekoliko sličica kojih se sad mogu sjetiti, bilo je to prije možda 15-20 godina. Dakle, to je djevojka koja sjedi, u jednom trenutku samo, dakle, počne se moliti i ona spusti kosu, u jednom trenutku samo se prebaci, rikne, oči joj se izokrenu i promijeni glas. Dakle, to je glas iz najdublje dubine, ja ga nikad nisam čuo. Počne vređa svećenika, govorimo svašta, svinjo debela, pederu debeli. To je odvratno nešto. On moli molitve na latinskom, ona njemu odgovara na španjolskom. Nikad nije učila španjolski, takve stvari. Ne? Dakle, to su scene koje ti leti se na latinskom kad je obrednik na hrvatskom? Zato što je molio po starom obredniku. Dakle, mislim da se držao jednim dijelom starog obrednika, drugim. Dakle, kombinirao je tada. Sad neću ući zašto. Dakle, možda i zbog toga da je zbuni, da izazove. Mislim, to je meni kao tradicionalist onako zanimljivo. Dobro, to je zanimljivo. Da kažu, ajde sad već kad smo zakoračili, kažu da je latinski efikasniji. Evo, da kažu egzorcisti da im je latinski, odnosno ne latinski, nego da im je onaj bivši obrednik koji je bio rimski obrednik, a koji je ujedno i na latinskom, naravno da im je puno bio moćniji i efikasniji. Duži je, kao prvo. Lakše su pobjeđivali đavla s njim. Evo, tako ću reći. Možda jer je latinski jezik i nekako službeni jezik crkve. Moguće. Ja sam dakle iskustva novinara. Vidio sam to, odgovara na španjolskom. U nekom trenutku, kad počinje moliti imperativni oblik, dakle, traži zapravo od đavla da mu kaže svoje ime, jer tek kad kaže svoje ime, onda ga može tražiti njegov izgon u ime Isusovo. I u tom trenutku dok on moli, tu djevojku drže roditelji, još jedan prijatelj, njih 3, 4 sjedi, ona diže njih sve skupa sa stolicom do ove razine, nekih 60 cm. Dakle, ima neku nadljudsku snagu. Ima nadljudsku snagu i ti tu snagu, dakle, to nije snaga sad da ja vidim da ti uzimaš auto na parkiralištu pa ga prebacuješ s jednog parking mjesta na drugo jer si toliko se nabildao, ne? Da. Nego to je snaga koju ti osjetiš, to je snaga od koje te hvata i takva jeza i takav strah da bi najrađe nestao odatle, ne? Dakle, to je ta sila, ta osjećaj prisutnosti toga zla. Tada, dakle, taj egzorcizam nije bio doveden do kraja. Ti si na neki način osjetio baš taj... Osjetiš, ne možeš ga ne osjetiti. Neku tjeskobu, da. Ne, to je sila zla, dakle, da osjetiš povremeno u životu nekad silu zla. Tad je bilo opipljiva sila zla tu prisutna. Nisu uspjeli tada, još ona je dolazila nekoliko puta, nakon toga su uspjeli je osloboditi i ona je oslobođena.
zašto? Ljudima treba pomoć. Dakle, i sami svećenici kažu Isus nas je ovlastio, poslao nas je u svijet da ozdravljamo ljude, liječimo ih, izgonimo zle duhove. Dakle, da. I ovaj dio, kako bih rekao, dio te rečenice kao da danas čujemo u ovom racionalnom svijetu, ovaj drugi dio kao da ne čujemo, kao da ne vjerujemo, tako bih rekao. Dakle, i tu se onda gubi osjećaj za nebesko. Ne? Dakle, to je onda problem. Onda dolazi do relativizacije, čovjeku je dostupno može i ovo, možda i ovo, možda i ovo. Dakle, stvari postaju jednako vrijedne, a nisu u sustavu vjerovanja jednako vrijedne. I to može dovesti do zbunjenosti i nekog posrnuća, nekoga u tom smjeru. Kako uopće ide taj postupak u Hrvatskoj ako je sad neko opsjednut ili misli da ga muči nekakvi zlodusi? Jednostavno je, da, nešto se u zadnje vrijeme tu ipak dogodilo, pojednostavilo, dakle ode k župniku, kaže imam problema duhovnih, kakvih, treba vidjeti, dakle možda župnik može izmoliti ove redovite molitve, ove oslobađanja, da se vidi što je. Upućuje ga se nakon toga, ako to ne uspijeva, u biskupiju. U biskupiji naravno ga prihvaćaju sa punom pažnjom, vidi se koji je to svećenik koji ima dekrete. U isto vrijeme se angažira i liječnika, dakle nikad se ne ide bez liječnika i na tom egzorcizmu gdje sam ja bio psihijatar. Mora neko potvrditi da ta osoba nije luda. Jel? Tako je, bio je psihijatar i na tom egzorcizmu na kojem sam ja bio, dakle mora se provesti jedna, obično je kombinirano, kažu da može biti dakle i psihičkih smetnji i demonskih ometanja, obično idu zajedno. Demoni vole iskoristiti psihičke smetnje da se tu nekako zavuku. I stvar ide u proceduru, dakle nema tu sad neke tajne, dakle dolaziš na molitvu, ideš kod zubara, dakle neće ti možda prvi put popraviti zub, ali ćeš doći 2-3 puta lijek, pa nešto, pa probna plomba, pa ovo, pa ono, pa dok ne izbrusi to sve skupa, ići ćeš 5 puta u narednih 3 mjeseca i bit ćeš oslobođen. I naravno u tom trenutku onda moraš početi živjeti puninom duhovnog života, ne možeš jer ako nastaviš živjeti dalje, doći će još oni 7 gori, šta ćeš onda? Ne? Pa to je mene uvijek baš zanimalo kod tog pitanja, što meni se činilo, ako prihvatimo taj fenomen, ono kao stvaran fenomen, kao nešto što se stvarno događa, čudi me taj dio gdje moramo voditi ljude doktorima, da oni prvo prouče ili osoba zdrava ili tako, ne, zato što u principu, ako postoje takve demonske sile, one mogu upravo napraviti fizičku štetu kod nekog, učiniti ga fizički bolesnim, imati neku, da čovjek dobije neku schizofreniju ili šta ja znam, bilo kakvu tu psihičku bolest, i u biti da ne vidim zašto to demon ne bi mogao napraviti, zašto egzorcizmom se to ne bi moglo riješiti. A oni na neki način pokušavaju prvo vidjeti jel se radi o fizičkoj bolesti prije nego što krenu. Gledaju paralelno. Evo ti kriterij. Dakle, jedan vrlo jednostavan. Ja sam pitao jednog egzorcista kako znaš, ljudi dođu svećenicima, pogotovo za one koji znaju da su imali dekrete ili imaju dekrete za egzorcizam i žele da mole na njima. Kažem, kako znaš da osoba nema psihičkih problema ili je opsjednuta? Vrlo jednostavno. Molim na njom. I obično moli sa, dakle oni imaju svi neke relikvije, ima relikviju nekog sveca i moli, ako nema nikakve reakcije, dakle na to sve skupo, ona je za psihijatra, nije za mene, kaže, nema što tražiti. Dakle, s te strane je kriterij vrlo jasan. Ne? Dakle, to je... A kako čovjek dođe do te situacije? Je li to uvijek vezano za nešto okultno ili su to onako tu i tamo se dogodi? Pa ja ne vjerujem, kao ima slučaj, čitao sam nedavno, kaže časna sestra neka bila opsjednuta. Kako časna sestra može biti opsjednuta? Mislim, dakle, ima situacija raznih situacija. Dakle, ne može sad reći postoji jedna situacija. Obično su to te situacije, tako barem kažu egzorcisti, one kad se ljudi igraju s tim stvarima, prizivanjima duhova, ovoga, onoga, sve je to bezazleno, pa malo tarot, pa ovo, pa te kakve krive duhovnosti koje se nude istočnjačke, koje zapravo nisu istočnjačke, nego su miks nečega što je potpuno pogrešno i krivo. Dakle, ljudi se s tim zaigraju, odu u nekom drugom smjeru i odvoje se od Boga. Dakle, što je? Dakle, to je odvajanje od Boga, od Božje blizine, Božje prisutnosti i čovjek se sam tu više ne može vratiti. Dakle, crkva ima lijek za to, taj se lijek zove egzorcizam ili obred molitve za oslobađanje kojim se on oslobađa i u tom slobodnom stanju ponovno može stupiti u savez sa Bogom. Inače, znam da i što se tiče naravno opraštanja grijeha i što se tiče egzorcizma, za to je sve u biti nadležan biskup kao nasljednik apostola. Oni jedini imaju tu moć. Međutim, biskup je i najjači egzorcist. Dakle, biskup sam po sebi može raditi egzorcizam, jer po svome sakramentu biskup da, njemu ne treba ni obred. Ne treba mu ništa. Da. Samo oni to tipično ne rade. Neki rade.
Jel? Papa Ivan Pavao II. Kad je bio papa je radio. Dakle, neki rade, samo ne znamo mi to. Dakle, to su stvari koje se odvijaju, to su diskretne stvari. Nije lako, mislim, nije jednostavno oni sada... mogu i pomazat kralja, tako da. Da. Dakle, nije jednostavno pričati o tome. Dakle, sada imaš slučaj u nekoj svojoj bližoj okolini ili u obitelji, ne bi se baš hvalio tim. Mislim, to su neke neugodne stvari koje, pogotovo u našem društvu, koje malo onako zna biti i primitivno i zlurado i sve skupa ne bi lijepo odjeknulo. Da. Događa li se taj nekakav, bar sam to negdje čuo, sad ne znam je li to istina i kako to funkcionira, da postoje nekad i laici egzorcisti. Da, laici ne smiju raditi, dakle, za njih egzorcizam je isključen, ne smiju moliti molitve otklinjanja, to sigurno, međutim oni pomažu, oni postoje kao pomoćnici egzorcistima, jer su duhovno posebno senzibilizirani i mogu pomoći u navođenju da se vidi kamo, u kom smjeru to ide. Dakle, ja znam neke laike također koji imaju duhovni uvid u taj dio stvarnosti. Ali oni imaju neku karizmu da oni mogu raditi ili oni mogu samo pomoći? Samo pomoći egzorcistu. Dakle, oni sami ni po koju cijenu ne smiju. Mislim da nikom od njih to ne bi ni palo na pamet, jer su to sve ozbiljni ljudi i ljudi koji žive vrlo, vrlo kreposno. Dakle, i sam egzorcist mora biti krepostan, dakle, on mora biti svećenik molitve, posta. Dakle, baš na tom egzorcizmu ja se sjećam kad smo mi bili, svećenik nas je sve blagoslovio jednim posebnim blagoslovom i rekao je, pazite, Sotona je super inteligentno biće, ako netko, dakle, nije ispovjeđen ili ako ima neki teži grijeh, da ga ne izvuče van na površinu pa će reći pred svima kroz ovog opsidnutog koji je ovdje. Tako da svećenik koji to radi, kako bi rekao, mora biti 1/1, on to ne može raditi svatko. Ne? A čuo sam jednu stvar, da na neki način ako se čovjek ispovjedi, da Sotona ne vidi njegov grijeh, kao da je kao da ne postoji, doslovno. A ako neko nije ispovjeđen, da ona Sotona može reći, mislim Sotona, ali ti demoni, ili kogod, da onda može reći, gledaj, ti si napravio ovo, da onda na neki način uzimaju grijehe protiv nekog, ali kad nakon ispovjedi da zato je ispovjed sakrament, dakle, valjana ispovjed je sakrament, taj grijeh se briše, on nestaje, on je blokiran, ali ako ga se ili zataji, ili ga se od ljudi koji se srame ispovjediti neke svoje grijehe, ne ispovjede ili krivo ispovjede ili misle nešto da je to sasvim drugo, dakle, oni još uvijek su otvoreni za prostor zla, dakle, oni su još uvijek otvoreni, Sotona još uvijek može doći na to mjesto koje je u biti njegov teritorij, dakle, to je mjesto koje je njemu dostupno. Ne? Ok, evo sad bi volio da popričamo malo o crkvi u Hrvatskoj općenito. Svakako me zanima što ti misliš, kakvi su trendovi u crkvi u Hrvatskoj, pada li broj vjernika, raste li, u kojim zajednicama, kakve su općenito sad tendencije? Znaš da, morali bi sad uzeti nekakav kriterij, ja ga ne znam koji bi bio. Ja bi možda uzeo pandemiju. Dakle, imamo, čudno smo vremenu. Da. Imamo možda i će imati pandemijsko i postpandemijsko vrijeme. U tom prije pandemijskom vremenu je postojao jedan trend ovih zajednica mladih ljudi koji su rasle, dakle, koje su vidljivo i u javnosti. Evo, sad su se vratili nakon pandemije, imali smo i koncert Proglede srcem, imali smo i Antunovski hod, sada, dakle, vraćaju se, dakle, ljudi su vidljivi, vide se, to što je jako lijepo, to su većinom mahom mladi ljudi, dakle, to ono što meni, čovjeku već koji ide neke godine, budi nadu, da za ovu zemlju ima šanse, ima spasa, ali imamo i pandemijsko vrijeme. Sad, što je pandemija učinila duhovnosti, nemamo još kvalitetnih, valjanih istraživanja. Imali smo online mise, televizijske mise, navodno se broj ljudi, dakle, taj neveliki broj ljudi, postoci su bili između 8 i 10 u gradovima i 12 i 15% u selima, prije pandemije ljudi koji su išli na misu. Navodno se taj postotak sada još više smanjio, ljudi su se nekako uljenili ili izgubili naviku ili tako dalje. Neki kažu, ma i bolje da su otpali, ne smije se tako govoriti, to je ružno. Dakle, ne znamo, dakle, koliki je broj stvarnih, praktičnih nekih vjernika, da možemo reći. Ono što je sigurno da crkva je jedna stabilna, dakle, institucija u društvu. Dakle, u Hrvatskoj crkva sastavni dio društva, ona je stabilna jedna institucija, ima svoj renome, ima svoju poziciju. I sad, da li je on ovakav, onakav, da li ljudi često kažu crkva se miješa u politiku, ma ne miješa se crkva u politiku, dakle, crkva se miješa u neke stvari koje su važne za život. Sad je jako dobro ako to čini preko uvjerenih vjernika, laika, dakle, u ove stvari koje su po pitanju života, začeća, nekih, dakle, imamo silan odaziv na ove molitve 40 dana za život. Dakle,
ako se to čini, dakle, kroz taj život, pogotovo, sad kad bi se to još uspjelo, da sad ne idemo u neke silne analize, kad bi se to još uspjelo nekako implementirati u politički život. Dakle, politički život je užasno važan, nama politika sve određuje. Dakle, mi smo politički dirigirani, dakle, mi ne možemo ništa, mi smo sad vidjeli u pandemiji da šta kaže tamo, ne, mi moramo svi tako, ne, dakle, nama cijena benzina, politika, dakle, nama politika ureduje svime. Kada bi se te silnice, dakle, taj naboj koji postoji, ta vrsta duhovnosti, te vjere, dakle, koju žive te zajednice ili kako god hoćeš, nazovi sve skupa, ljudi, pojedinci, vjernici, laici implementirali u politiku i kada bi političari postali ljudi toga kova, onda će se promijeniti Hrvatska. Pa samo ne znam kolika je mogućnost uopće takvog događaja, zato što je čini mi se bar da jako puno ljudi ni ne zna katolički socijalni nauk i da smo mi toliko ukorijenjeni u današnju kulturu da je jako teško uopće posvijestiti, napraviti katoličkog političara, jer su oni kao prvo prihvaćaju liberalizam kao nešto najnormalnije u današnjem društvu, prihvaćaju sekularizam kao nešto najnormalnije u današnjem društvu, a kroz povijest crkve su odbačeni i sekularizam i liberalizam i većinom je bio prihvaćen integralizam, to da u biti crkva na neki način kroji jedno to moralno platno društvo po kojem se ono ponaša. Tako da je isto pitanje kako tu i te katoličke ideje probiti do tih svih mladih ljudi. Oni očito imaju energije za skupljati se. Da, ne znam, meni se u tom kontekstu, razmišljam i ja o tome često. I prvo znam kako funkcionira politički sustav, kako je posložen nepravedno da pobjeđuju oni koji moraju pobijediti. Dakle, to nije uvijek takav. On je dualan i takav je sad pobjedili i ovi ili oni, to je tako svejedno. Isti su. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, ova koja mi se svidjela, prije par godina kad sam pročitao Benediktovu opciju, tamo mi se svidio taj pristup, dakle, to razmišljanje. Prva stvar koja se kaže tamo, kršćani, prihvatite činjenicu da ste izgubili. Kršćanstvo je danas, dakle, vi pristanite na poziciju da ste vi gubitni, dakle, da vi nemate više poziciju moći. Prihvatite to. Ako ste to prihvatili, onda se vratite, dakle, onda otvorite pravila Svetog Benedikta, pa se vratite na te izvore. Dakle, živite kršćanskim životom. Dakle, to je ono što je vrlo važno. Dakle, primjeri su možda banalni, ali u toj knjizi kaže, kupujte kod kršćanina u njegovom, ti imaš prodavonicu, ću kupovati kod tebe, neću ići u neki lanac gdje je jeftinije, ne znam koliko, nego, dakle, držimo jedni druge, odgajajmo jedni druge, obrazujmo jedni druge, to je to. I knjiga završava za mene jednim fenomenalnim završetkom, kaže, kršćanstvo će voditi bitku na dva dijela, dva fronta, to je front tehnologije, dakle, ove kompletne koja uključuje ovu digitalizaciju, sve skupa, i spolnost, odnosno seksa, obitelji, svega toga što je braka, svega što je drugo jedno s drugim. I to mi se čini jako važno. Mene ta tehnologija strašno privukla, u tome sam našao, digitalni post, na primjer sam otkrio tamo da mogu postiti od mobitela i od ovog. To je super stvar. Dakle, moramo biti svjesni toga, ok, ali ajmo prihvatiti činjenicu da smo gubitnici. U ovom trenutku pred sekularnim svijetom mi smo gubitnici. Nemamo, dakle, kaže, nemojte se patiti, naprezati s tim da ćete vi ući u političke stranke, da ćete ih promijeniti. Nećete ih promijeniti, nema šanse, nema teorije, nema... Da. Dakle, ove trendove koje sada sekularni... Tako institucije ne funkcioniraju jednostavno. Tako je. Da. Ajmo se vratiti na ove neke postavke koje su crkvi donijele prosperitet. Evo, kažem, Benediktova opcija nudi jednu. Je li ona dobra ili nije? Meni se sviđa, meni se nekako... Možda je romantična, previše, ili ne znam kako bi je nazvao, ali meni nekako onako ali dosta... da mi svi recimo živimo u istoj ulici gdje ja imam nekakve svoje prijatelje koji na isti način žive i mi se nekako međusobno umrežavamo, radimo male zajednice, to ne može biti loše. Ne može, ali gledaj, i onda bi nam došli drugi prijatelji, to više ne bi bila jedna ulica nego dve, cijeli kvart. Taj kvart bi morao imati svoju školu. To bi bila škola koju bi, dakle, promijenio bi se duh toga svega. Ljudi bi vidjeli, drugi ljudi, pa gledaj kako, živjeli bi kao prvi kršćani. Zašto? Jer bi ljubili jedni druge. Ljudi bi to vidjeli. Jasno, kako će nas prepoznati, rekao Isus. Pa tako po tome što ljubi jedni druge. Što mi radimo? Živimo li mi danas tako? Ma ne živimo. Mislim, priznajmo se to. Ne živimo tako. Mi živimo kao svijet. Da. I po čem će nas svijet onda prepoznati? Pa ni po čemu, brate, mi smo isti koji oni. Dakle, znaš, i to je to. Izgubili smo. Žal, mislim, ali nije još kraj, ne? Htio bi te isto na kraju pitati, to mi je zanimljivo kod tebe što si ti kršćanin, što si novinar, to nije tako,
česta pojava, pogotovo sada u našim medijima, pogotovo što se tiče ovih prominentnijih. Kako ti je bilo iskustvo gledano za to? Kako misliš da se te kršćanske ideje mogu probiti u medijima? I jesi li ti možda imao situaciju da misliš da moraš nekako hodati po jajima, da nekakve stvari pišeš ili objaviš? Jesi li imao takve situacije? Sad ljudi mistificiraju naš posao. Dakle, moj posao je posao koji je svaki drugi. Ja imam uvjete rada u kojima radim, u bilo kojoj firmi da radim, ne znam, da prodajem aute, morao bi prodavati, da prodajem BMW-a, ne bi mogao zagovarati Mercedesa. Dakle, morao bi slušati što mi govore. Pravila svoje, dakle, ja uvažavam pravila prvo svoje struke, redakcije u kojoj radim, a s druge strane redakcija, zahvaljujući tome, dakle, uredništvo meni daje određenu slobodu. Kad su se oni uvjerili da ja nisam zlonamjeran, da informacije koje donosim su dobre, da su točne, da sam precizan na vrijeme i sve skupa, dakle da zadovoljavam sve standarde, oni su na neki način uvažili i ono što donosim za sobom, a to je moj način života. Dakle, taj način života nije nešto nužno što ja moram sebi svaki puta napisati na čelo. Dakle, ja ga živim, dakle, sad nema tu šta. Mi možemo ući čak i neke rasprave, polemike i tako dalje oko nekih stvari u uredništvu. Ja im nastavim argumentima dokazati zašto su neke stvari takve kakve jesu. Nekad se one uvaže, nekad ne. Nekad i ja moram poslušati. Evo, daću ti jedan primjer vrlo zoran. Dakle, ljudi se pitaju da li pišeš dirigirano, ne znam, a to su gluposti. Ne, ja imam kolumnu u Večernjem listu. Ona se zove Dopisništvo Kaptol i to je moj suvereni prostor. Dakle, u toj kolumni, jer kolumna sama po sebi je forma u kojoj ja mogu napisati svoje mišljenje. Dakle, da. Koje često puta nije u skladu sa mišljenjem većine redakcije ili uredništva i tako dalje. Ali taj prostor je moj suveren, slobodan prostor. Ima nešto što se zove uvodnik, a to ljudi često... Da nisi osjetio tako pretjerano stiskanje. Tako je, ali gledaj, imaš neki uvodnik, neki komentar koji pišeš, to je već druga forma, dakle radi se o formi. To je već stav redakcije. Ja u tom, kad pišem taj uvodnik koji je također komentar vrlo sličan ovoj kolumni, ja moram razmišljati o tome koji je stav moje redakcije. Ne mogu ja svoj stav nametnuti. Dakle, ja moram tu uskladiti stav redakcije sa svojim stavom. Da. Jer njega deklariram. A neko će kliknuti na internet, vidjet će što sad piše ovo ili zašto ovo, sad su mu ovo dirigirali. Ma ne, nisu, postoje različite forme, sve, međutim, svakom novinaru, ja tvrdim pravom novinaru, a danas, nažalost, mreže i ovo sve skupa društvene mreže su spustile razinu, pa je svako postao novinar. Ali nas koji su odgojili kao novinare, koji smo odrasli i ostarili kao novinari, je stalo do istine. Dakle, bez obzira koji on vrijednosti sustav imao, vjerovao on, bio on kršćan i ne bio, dakle, kolegama novinarima s kojima je stalo do istine nikada nikakvih problema nije bilo. Bili su čak potpuno oprečnih svjetonazora od mojega, a živjeli smo u savršenom skladu i dan danas to egzistira, tako da tu nema nikakvih problema. Onda dobro, Darko, hvala ti puno što si bio moj gost u ovoj emisiji. Ja se nadam da ćemo te jednom opet vidjeti ovdje, jer ovo je bilo stvarno jako zanimljivo. I eto. Evo, hvala tebi da si me pozvao i da imam jedno iskustvo ovakvog gostovanja, vrlo mi je drago i hvala i da je knjiga predstavljena, meni je u interesu sa knjigom doći doista do što više ljudi, to nije nikakva reklama i knjiga i podijelimo i svega, dakle to se sve uvijek nekako, knjiga živi svoj život i volim da putuje cijelim svijetom. Živio. Uzdravlje, hvala ti.